Sebi. Poštovani gledatelji, dobar vam večer i dobro nam došli. Točno u ponoć počinje izborna šutnja. U nedjelju u 7 sati ujutro otvaraju se birališta. Na glasačkim listićima bit će imena 4 kandidata koji se bore za naš glas i za jedno od najatraktivnijih radnih mjesta u Hrvatskoj. Ono predsjednika ili predsjednice Republike Hrvatske. U studiju Hrvatske televizije puno prije ponoći su i predsjednički kandidati. Svi su došli i pozdravljamo redom gospođu Kolindu Grabar-Kitarović. Dobar večer. Gospodu Ivu Josipovića. Dobar večer svima. Milana Kujundžića. Dobar večer. I Ivana Sinčića. Dobar večer. Dobro nam došli, sretni vam blagdani. Ne radi se, no vi ste današnji dan počeli radno i svečano. Već ste u 8 ujutro bili na prvom programu Hrvatskog radija, večera ste na prvom programu Hrvatske televizije. Jeste li umorni? Nimalo. Ne znamo za umor. Da. Ne razmišljamo o tome. Dobro, s obzirom da je ovo posljednje sučeljavanje predsjedničkih kandidata na Hrvatskoj televiziji, mislite li da večerašnjim pristupom i svojim razgovorima i obrazloženjima možete promijeniti mišljenje birača i pridobiti ih na svoju stranu i osigurati na taj način svoju pobjedu? Sasvim sigurno svako sučeljavanje je važno, ali mislim da građanke i građani uglavnom već imaju sliku kakvu politiku zastupamo i što nudimo. Vjerujem da ste zadnjih tjedana i dana imali jako puno posla, pa ste imali prigodu jučer tijekom Božića suočiti se sa članovima svoje obitelji. Gospodo predsjednički kandidati, zanima me kako se nosite s onim tradicionalnim ženskim mjestom uz štetnjak? Gospodine... A da mi krenemo na predsjedničku... Gospodine Kujundžić, samo mi odgovorite na pitanje. Kampanju. Dobro se nosim, ali nemojmo, molim vas, nemojte raditi Big Brother, ajmo lijepo na kampanju, što Hrvate zanima ove noći. Apsolutno, samo ćete dopustiti, ja sam voditelj, a vi ste uvaženi predsjednički kandidat. Želi li netko možda replicirati, gospodinu Josipoviću? Dobro se snalazim. Za stolom još bolje. Gospodine Sinčiću? Sjajno se snalazim. Dakle, podjednako uspješno kao i u političkoj kuhinji. I više. Hvala vam najljepša. Pitanja će vam postavljati, dakle, kolege novinari informativnog programa Hrvatske radio televizije. Katarina Periša Čakarun. Dobro večer. Dobro večer. Aleksandar Stanković. Dobro večer svima. Dobro večer. Elijana Čandrlić. Lijepi pozdrav svima. Dobro večer. Dobro večer. I Dragan Nikolić. Dobro večer. Dobro večer. Pitanja smo inače podijelili u 4 tematske cjeline, ali za početak jedno pitanje za sve vas, poštovani kandidati. Imate 60 sekundi za odgovor i nemate pravo na repliku. Pitanje za sve vas glasi, a s obzirom da odgovarate po abecednom redu, gospođo Grabar-Kitarović, vi ste prvi. Po čemu se vaš izborni program razlikuje od programa ostalih kandidata i tko je po vašem mišljenju vaš najozbiljniji konkurent? Moj izborni program razlikuje se ne samo po svom programu, nego i po pristupu. Dakle, program je nastao temeljem stvarnog života u Republici Hrvatskoj. Proputovala sam tisuće i tisuće kilometara kroz našu domovinu, razgovarala sa svima od ribara u Istri do poljoprivrednika u Slavoniji, poduzetnika, žena, branitelja, umirovljenika i svih ostalih. I temeljem onoga što oni kažu kako im izgleda život, a to je uglavnom egzistencijalna borba za posao, za mirovine, za životni standard, sastavila sam svoj program, a razlikujem se i po pristupu. Upravo pristup je taj da je neposredan, da je u razgovoru s ljudima, dakle ja ne namećem narodu nešto, nego iz naroda izvlačim svoj program, koji je program za bolju Hrvatsku, jer ono što su mi građani poručili jest želimo bolji život u boljoj Hrvatskoj za sve. Hvala vam najljepše. Hvala vam. Gospodine Josipoviću. Kao prvo, poštujem sve kandidate i njihove programe, sa zanimanjem sam ih proučio. Moj program se razlikuje po tome što donosi ogromne, velike reforme u Republiku Hrvatsku, donosi velike promjene u demokratskom pristupu, donosi strukturne promjene, donosi novu regionalizaciju i novo gospodarstvo. Gospodarstvo koje bi sasvim sigurno trebalo dovesti do smanjenja siromaštva, trebalo bi dovesti do bolje ekonomije, kvalitetnije ekonomije, ne 20. nego 21. stoljeća. Ali isto tako, razlika je u tome što moj program sadržava i instrument kako to učiniti.
instrument, onaj najjači mogući, jedini koji predsjednik ima da je zaista snažan, to je promjena Ustava. Prema sadašnjem Ustavu, predsjednik je ovlašteni predlagatelj promjena Ustava i sve one demokratske, strukturne, gospodarske i ljudske, ako baš hoćete, sućut, solidarnost, su sadržani u toj promjeni Ustava koju predsjednik može i mora nametnuti. Hvala vam najljepše. Gospodine Kujundžiću, vaših 60 sekundi. Izvolite. Ja ću početi s onim što je najvažnije. Za razliku od drugih kandidata, ja sam slobodan čovjek i za razliku od njih ja mogu reći sve. I sad ću početi elaborirati zašto gospođa Grabar-Kitarović nije slobodna, a kasnije ću o Ivi Josipoviću. Dakle, gospođa Grabar-Kitarović od same početka svoje karijere ima patronat. Prvo je to bio patronat Ive Sanadera, kasnije su to preuzeli Mesić i Budimir Lončar i onda trilaterala. Zemlja pod patronatom ne može biti i Hrvatska neće biti. Ja najavljujem novi ustav, ona je protiv. Ja najavljujem da u ustavu piše da je temelj Hrvatske države domovinski rat, a ona je protiv. Ona je izrijekom za zavnoh. Ja tražim novi izborni zakon, a ona je protiv da se zastupnici biraju imenom i prezimenom. Protiv je preferencijskog glasovanja. Ja predlažem referendume i direktnu demokraciju, odnosno dam referenduma, a ona je protiv toga. Ja najavljujem lustraciju, a ona je protiv toga. Ja najavljujem zabranu javne uporabe svih simbola totalitarističkih režima, ona je protiv. Hvala vam lijepa. Imaćete prigode i kasnije. Hvala najljepša. 60 sekundi za vas, gospodine Sinčiću. Hvala. Moj program temelji se na nekoliko ključnih točaka. On govori o tome što narod boli, govori kako riješiti teško stanje u kojem se mi nalazimo. Ono što nam je potrebno jest prvo vratiti sve što je oteto. Tijekom pretvora i privatizacije od hrvatskih građana otete su stotine milijardi eura. Taj novac nije izgubljen, to je naš novac, novac kojim je akumuliran rad naših djedova, naših majki, koji pripada našoj djeci. On se nalazi na računima u inozemstvu. Ja ću se kao predsjednik zalagati da se on vrati. Osim toga, potrebna nam je monetarna reforma. Trebamo vratiti suverenitet Republici Hrvatskoj, da riješimo slučaj Franka koji muči 100.000 ljudi, da se obračunamo sa lažnim zadrugama koje muče 20.000 ljudi, da riješimo problem stanarskog prava, da bankarski lopovi ne hrače po našoj zemlji. Ja sam se u svojoj kampanji borio protiv korupcije, gdje god me je neko pozvao, gdje postoje dokumenti da nije razotkrivena korupcija, ja sam ju prozivao, borit ću se protiv nje i kada dođem na Pantovčak. Hvala najljepša. Gospodo, hvala vam na odgovorima na ovo uvodno pitanje. A sada dolazimo do prve tematske cjeline. Četiri su tematske cjeline i svaku tematsku cjelinu započinjemo s po jednim pitanjem, različitim pitanjem za svakog kandidata. Za odgovor imate 40 sekundi, za repliku 20. Za replike se prijavljujete pritiskom na tipku. Ne morate žuriti jer će naš računalni sustav vašu repliku prijaviti i prepoznati od 10. do 40. sekunde nečijeg odgovaranja. Po redoslijedu prijava replika ćete i replicirati. I samo još jedan naputak za vas, poštovani kandidati i za naše gledatelje. Vjerujem da ste primijetili ovu crvenu ravnu crtu koja pokazuje da ste ušli u zadnjih 10 sekundi vremena koje je predviđeno za odgovore. Iako je crta ravna, ja vjerujem da ćete biti jako živi. A onda nakon tog prvog dijela kolege koji su specijalizirani za pojedina područja će s vama razgovarati slobodnim stilom. Dakle, tu nema vremenskog ograničenja. Prvo pitanje postavit će kolega Aleksandar Stanković. Aleksandre, kako bismo mogli nazvati ovaj prvi blok? Pa ovaj prvi blok su osobna i svjetonazorska pitanja. Otvaramo ga sa gospođom Kolindom Grabar-Kitarović. Naime, svi predsjednički kandidati, svi vi se želite predstaviti u što ljepšem svjetlu. Dakle, vi ste svi lijepi, obrazovani i pametni. Vama pitanje, gospođo Grabar-Kitarović, što su vaše mane? Moje prednosti su svakako moja odlučnost, moja neovisnost. Nikako ne pripadam ono što je rekao gospodin Kujundžić da bilo ko manipulira sa mnom. Dakle, nisam na daljinskom upravljaču bilo koga. Moje međunarodno iskustvo jest samo prednost u svemu tome. Mane, svako od nas ima mana. Pretpostavljam da možda postavljam previše visoke standarde sebi i drugima, da možda ponekad oko ljudi, oko sebe tražim previše, ali mislim da je to u konačnici dobro i ono što držim da to sve skupa kompenzira je timski rad i činjenicu da jako cijenim ljude oko sebe i njihovo mišljenje. Hvala lijepa. Idemo dalje, međutim želim vas samo podsjetiti da imate mogućnost replike, niste stisnuli tipke ili ne želite replicirati. Ali u prvom krugu nismo imali repliku. Da, sada su replike na redu. Ilijana, mogu nešto dometnuti? Izgleda da gospođa Kolinda Grabar-Kitarović nema mane.
Tako je. To misle svi od kandidata. Idemo dalje. Sljedeće pitanje je za gospodina Josipovića. Gospodine Josipoviću, koji vam je najlošiji potez u mandatu kojega biste danas naprosto najrađe zaboravili? Jeste li ga spremni ovako pred javnošću priznati? Pa bilo je pogrešaka, sasvim sigurno. Ne bih rekao da je bilo ikakvih bitnih velikih pogrešaka, ali evo, ako bismo već izdvojili, možda sam trebao jedno malo vrijeme da razumijem kako funkcioniraju neki mehanizmi u politici, jer ja sam zapravo ušao u politiku kao profesor. Međutim, vidite i po podršci koju sam imao cijelo ovo vrijeme kod građanki i građana, nekih velikih pogrešaka i mana, vjerujem da nije bilo. Hoćete li reći dakle da zapravo je mandat koji je sada pred krajem apsolutno zadovoljavajući? Apsolutno, mislim da će to pokazati rezultati izbora, da. Imamo i prvu repliku, gospođa Kolinda Grabar-Kitarović, izvolite. Da, apsolutno s time se ne slažem. Lako je ne raditi i ne griješiti. Kad ko radi, taj i griješi. Dakle, većih pogrešaka nije bilo, s time se slažem. Ali nije bilo isto tako niti bitnih pomaka, nije bilo činjenja, nije bilo razgovora o bitnim pitanjima, otvaranja pitanja, kritika vlade za ovo katastrofalno gospodarsko stanje u kojem smo se našli i nije bilo činjenja. Hvala vam lijepa, Dragane. Gospodine Kujundžiću, u nedjelju na biralište izlaze hrvatski građani. Određen broj njih jesu i osobe istospolne orijentacije. Što je za vas homoseksualnost i kao liječnika i kao političara? Homoseksualnost je osobna stvar svakoga građanina i predsjednik ne ulazi u krevete ljudi što rade osobno, ali ono što ne mogu ne komentirati, zapravo kaže Ivo Josipović da on nema velike propuste. Ja ga pitam, što je sa Lex Perković, sa čuvanjem očeva, sa čuvanjem udbe, što je sa lustracijom? Dopustite vi, molim vas, ovo je Hrvatska, ovo je demokracija, dopustite vi, molim vas, vi pitajte, a ja ću govoriti mome narodu što je meni volja. Molim vas samo da se suzdržite, uvaženi ste predsjednički kandidat, ali mi postavljamo pitanja, poštujući vaše vrijeme. A ja govorim svome narodu, dakle, Ivo Josipović neka kaže za lustraciju, neka kaže što je sa milijunima uzetim iz proračuna za kampanju, ako to misli da nije grijeh, a vi se bavite nebitnim stvarima za predsjedničku kampanju. Hvala vam lijepa. Je to jedno od bitnih pitanja, odgovorili ste na drugo, ali prepuštam kolegici posljednje pitanje ovom. Gospodine Sinčić, u kampanji ste doveli u pitanje gotovo sve institucije u državi, a kandidirate se za najistaknutije mjesto. Kako to objašnjavate i na koji bi način s takvim stavom surađivali s ostalim institucijama? Apsolutno. Mnoge hrvatske institucije su neučinkovite, ne rade svoj posao. Najbolji primjer je Državno odvjetništvo. Mnogi ljudi su mi dolazili sa kaznenim prijavama koje godinama nisu obrađene. Ono što treba hrvatskim institucijama je novi kadar, dakle potrebno je ukloniti sav stari korumpiran kadar, staviti nove, mlade, sposobne ljude. Upravo, dakle, napadom na fotelje tih korumpiranih ljudi i stavljanjem sposobnih ljudi, mi ćemo pročistiti naše institucije. Na koji način? Znači li to da bi smijenili sve one koje smatrate... Dakle, prvi potez je svakako savjet predsjednika, predsjednikovi savjetnici koji će biti institucija, prva institucija koja će biti u potpunosti za zaštitu hrvatskih nacionalnih interesa. Nakon toga slijedi ponovno kadroviranje u vojsci, uvećanim službama i diplomaciji. Vaše vrijeme je isteklo. Prvi za repliku se javio gospodin Josipović. Izvolite. Evo, gospodin Sinčić je zaista ukazao na neke od ozbiljnih problema. Naravno, pitanje metode rješavanja, za razliku od gospodina Kujundžića, koji u svojoj replici, zapravo u svom govoru, govori o nebitnim stvarima, koji insinuira. Mogao bih i ja sa Facebooka pronaći razne optužbe protiv njega, ali to ne činim. To je ispod dostojanstva ove emisije. Gospođa Grabar-Kitarović. Da, gospodin Sinčić, svakako se slažem s njegovim ulaskom u politiku. Mislim da ima svježe ideje i sviđa mi se to što štiti one koji su najnemoćniji, kojima je najpotrebitije. Međutim, treba duboko razmisliti o metodama koje trebaju biti malo zrelije i isto tako ne se odricati svih ljudi koji su nekorumpirani, sudjelovali su posljednjih godina, ali hvala mogu dati sve prinos. Vrijeme vam je isteklo. Eto, sada ulazimo u onaj blok koji je Danijela nazvala slobodnim stilom. To znači 10, otprilike 10 minuta razgovora, tu nema stiskanja dugmeta, međutim možemo polemizirati, da pače poželjno je. Kako ispojavamo tu želju da... Eto vama, gospodine Josipoviću, prvo pitanje. Koliko godišnje dobijete ili zaradite novca od ZAMP-a? Na temelju izvođenja vaše spade. Između 5000, sada je zadnja, čini mi se da je 5000 i nešto kuna godišnje. U najboljim godinama, to je bilo predno 4, 5, 6 godina, recimo 25 ili
do 30.000 bruto je tada, čini mi se, bilo. Da. Što znači činjenica da sad manje zarađujete nego prije 5 godina? Da, ste, da vam je opala popularnost? Tako je, ne komponiram više, ne bavim se glazbom. Nažalost, ovo je posao koji toliko okupira od jutra do sutra, da tako kažem, tako da nemam vremena za komponiranje. Mogu li vas pitati još nešto? Naime, nije li vam pomalo neugodno u situaciji kada ste postali predsjednik Republike da se vaše skladbe puno više izvode, da recimo u Lisinskom na različitim skupovima može se čuti ono što je nekad skladao Ivo Josipović i to na eminentnim skupovima. Nekada prije možda to baš nije bilo tako, toliko učestalo. Pa evo, vi ste sad rekli da nije tako, da se manje izvodi. Prema tome, bilo je jedno vrijeme kad sam tek izabran, bilo je povećan interes, posebno inozemstvu. Bilo je vidljivo da u inozemstvu zanima kakav je to predsjednik koji je kompozitor, koji komponira. Sada to sasvim sigurno više nije slučaj, pa evo vidite to i na mom obračunu ZAMP-a koji je pao na jedno 5.000 kuna. Hvala lijepa, gospodine Kujundžić. U predizbornoj kampanji tvrdite da će se u Hrvatskoj za 3 godine tražiti radnik više, a ne radno mjesto kao danas. A nije li to na neki način populizam? Vi ne možete otvarati radna mjesta, to ne stoji u vašim ovlastima. Zašto to tvrdite kad jednostavno znate da to ne možete izrealizirati? Mogu i hoću i vidjet ćete. Zapravo predsjednik je puno više nego fikus. Ako predsjednik potakne vladu, što će činiti? Ako ukazuje da ne smije spavati i da ne smije raditi loše poteze? Ako predsjednik, predstavljajući Hrvatsku u svijetu, pokrene prave investicije, vrati hrvatske investicije, odnosno Hrvata i svijeta, i ako predsjednik učini da je ovo zemlja kojoj se vjeruje, za razliku od sada, nakon Lex Perković, što je izbjegao, što kaže gospodin Josipović, da je to nebitno. Da je to sa Facebooka, nije to, gospodine Josipoviću, s Facebooka. To je gorka hrvatska zbilja koja je nesagledivu materijalnu štetu nanijela, tek onda moralnu i tako dalje. Dakle, dijalogom i uređenom zemljom u ovoj zemlji kreću investicije i to vrlo brzo. Već od ljeta u Hrvatskoj će krenuti vrlo ozbiljne investicije. Gospodine Sinčiću, mislite li vi da predsjednik Republike može otvarati radna mjesta? On to može napraviti, ne naravno direktno, već neposredno. Evo ovdje imam dokument, Linićevi tajni računi na kojima je barem 4 milijarde. Ja sam se založio kao predsjednik da ako u svom mandatu u prvih 6 mjeseci ne vratim barem 1 milijardu, da ću tu odstupiti. Korupcija je premrežena u svim dijelovima naše zemlje. Evo, recimo, zanima me samo što se tiče tvrtke Gamont, koja je radila za grad, je li njezin pravi vlasnik onaj koji stoji u Trgovačkom sudu ili je to netko visoko pozicioniran u gradu. Spreman sam prozvati svaku korupciju jer hrvatske institucije napokon moraju početi raditi svoj posao, a ne maltretirati građane. Ovdje ste spomenuli jednog eminentnog političara i da imate dokaze o korupciji. Odakle vam ti dokumenti? O kojem političaru govorite? Mislim da ste spomenuli Slavka Linića, tako? Da. Odakle vam ti dokumenti? Zašto ih nema državno odvjetništvo? Naravno da ih državno odvjetništvo ima, međutim ono ne postupa po njima. Gospođo Gradobar Kitarović, za vas pitanje. U svojoj predizbornoj kampanji, između ostaloga, na dosta visokom mjestu, vi se zauzimate za obrazovanje. Kao na neki način temelj i kriterij najvažniji prilikom dobivanja posla. Kako komentirate činjenicu da, i u tom kontekstu gledate na činjenicu, da je glavni tajnik vaše stranke osoba koja je prepisala diplomski rad? Dakle, tu s obrazovanjem nešto ne štima. Očekivala sam to pitanje od vas. Mislim da je to pitanje politizirano. Za ovo mjesto za koje obnaša trenutno, ne treba mu, koliko ja znam, visoka stručna spremna. Međutim, to je u sferi politike, politiziranja i to je zapravo odvraćanje pozornosti od stvarnosti u Hrvatskoj, a to je duboka gospodarska i socijalna kriza u kojoj smo se našli. A ne mislite li da je činjenica da je netko od 1639 redova prepisao doslovce 1240? Nešto svjedoči. Ja njegovu radnju nisam gledala. Ne mogu o tome suditi. O tome trebaju suditi kompetentne osobe. Jesu. Ono što vam mogu reći je da građane danas zanima njihov život, egzistencija, kako će živjeti, da li imaju posao. Ako imaju posao, da li primaju plaću. Ako primaju plaću, da li im je dovoljna za egzistenciju. Da li su im mirovine dovoljne za egzistenciju. I trebali bismo se usredotočiti na ta gospodarska, egzistencijalna pitanja. A ne svratiti pozornost. To je etičko pitanje, ali to nije za mene da ga razrješavam, zato što gospodin Milijan Brkić nije dio moje kampanje, niti se ja kandidiram na način, ja jesam kandidatkinja Hrvatske demokratske zajednice, ali to je etičko pitanje koje treba razriješiti neko drugi. A osobno tvrdim da je to distrakcija od trenutne teške gospodarske i socijalne situacije u zemlji kako bi se razgovaralo o drugim pitanjima, a ne ono što je bitno, a to je da tonemo u siromaštvo, da tonemo u beznađe i da nam treba snažan zaokret. Gospodin Tomislav Karamarko tvrdi da je diplomski rad kompilacija. Je li vaš diplomski rad kompilacija? Moj diplomski rad, pa naravno kompilacija je do određene mjere i onda citirate od koga ste
prepisali, odnosno od koga ste citirali u svemu tome, ali moj diplomski rad je više manje originalno djelo u kojem sam izrazila svoje originalno mišljenje isto kao i u svojoj magistarskoj radi. Jel se moglo dogoditi da je vaš diplomski rad 2/3 istovjetan nekom drugom radu? Oprostite, da li jeste vidjeti nekom drugom radu? Ne, ne može se dogoditi zato što sam radila o temi koja je vrlo praktična i većina toga je dolazila iz praktičnog iskustva. Hvala lijepa. Gospodine Sinčiću, pitanje za vas. Zašto ste prije neki dan dozvolili da vas ispituje Josip Klem ispred Ministarstva branitelja? Ne, nisam to dozvolio. Gospodina Klema sam sreo jednom u životu. Uh-huh. Otišao sam odmah kad su počeli prosvjedi tamo u Savsku dati podršku braniteljima kao populaciji koju tlači ovaj sustav, koju tlače tajkuni i bankari. Gospodin Klem se slučajno ondje našao. To je prvi i posljednji put kad sam ga vidio. Video je objavljen na našem zidu, na našem YouTube kanalu i iskren sam kad to kažem. Znači, nemam apsolutno nikakve veze sa gospodinom Klemom. On je donirao gospođu Grabar-Kitarović. Je li vama na neki način žao što ste davali intervju njemu? Pa, gospodin Klem je donirao gospođu Grabar-Kitarović. Meni je veoma žao što je on to učinio, jer ako se doista bori za branitelja, nije trebao donirati gospođu Grabar-Kitarović. Ovaj blok je osobni i svjetonazorski. Nećete mi zamjeriti ako vam postavim jedno pitanje. Naime, psihijatri kažu da svaki normalno, psihički normalan čovjek nekada u životu je razmišljao o samoubojstvu. Gospodine Josipoviću, je li se vama to pitanje ikada nametalo kao pitanje i jeste li ga razmatrali uopće kao temu? Kao mlad čovjek, kao... Ako mislite osobno da li bi počinio samoubojstvo, nikada. Ja sam čovjek optimizma, čovjek koji gleda u budućnost, želi nešto napraviti i to vjerojatno se ne uklapa u psihološki profil onih koji bi željeli počiniti samoubojstvo. Ali o fenomenu samoubojstva, naravno da sam razmišljao, pa suočavamo se s tim svaki dan i po novinama. Ljudi su različitih motiva kad čine samoubojstvo i ono što je mene uvijek fasciniralo ili na neki način i brinulo je da samoubojstvo čine neki put i mladi ljudi gdje vi ne vidite koji je pravi povod. Čak ni roditelji ne vide povod samoubojstva, a ono se dogodi. I to su zapravo tragične situacije. Evo, ovo pitanje bih na neki način slično pitanje postavio svim kandidatima. Gospodine Kujundžiću, filozof Kami kaže da je jedino pravo filozofijsko pitanje na svijetu pitanje samoubojstva. Jeste li kad promišljali o tome? Kažu da recimo ljudi mladi u formativnim godinama često razmišljaju o toj temi, ne znam koliko kasnije. Međutim, jesu li vas mučile te dvojbe? Mene nisu mučile te dvojbe, ali me nešto strašno pogodilo jučer. Što jučer počinio suicid. Mladi čovjek imenom i prezimenom, čiji je otac ubijen kao hrvatski domoljub u vrijeme rata. Dakle, Mislav Paradžik je počinio jučer samoubojstvo, što govori o stanju u državi zbog nezaposlenosti. I mislim da ste, hvala vam puno što ste postavili taj upit o samoubojstvu. Dakle, više ne ubijaju se samo branitelji, ubijaju se i njihova djeca. To govori o tragičnosti trenutka hrvatske zbilje i ako ne krenemo u preokret apsolutni, ako se ne otrgnemo od zarobljeništva koje su nam nametnule strukture, ako je i sada opet šalju iste kandidate, iste politike, a u backside-u stoje isti. Isti ljudi zapravo kontroliraju gospodina Josipovića i gospođu Grabar-Kitarović. I to je hrvatska nevolja velika ako se ne otrgnemo i ne okrenemo hrvatskome sutra, hrvatskoj djeci, njihovome poslu, znači ubijat će se i djeca, neće samo odlaziti. Hvala vam lijepa. Gospođo Grabar-Kitarović, evo malo da proširim to pitanje. Tema na ovom tragu, otprilike negdje, smisao života. Znam da pretenciozno zvuči. Međutim, kako vi sebi odgovarate? Jeste li si kad u životu postavljali to pitanje? Je li kroz njega razmišljate na neki način religiozno ili nalazite neke druge odgovore? Zašto ste vi sad tu kao predsjednički kandidati, mi tu kao novinari? Postavljate si ikad takva pitanja u životu? Apsolutno, postavljam si takva pitanja u životu. Naravno, ja jesam vjernica, dakle, meni je samoubojstvo i kategorija koja je neprihvatljiva. Ali i kao osoba, ja se apsolutno nikada ne predajem. Uvijek postoji drugo rješenje. Ali da, nastojim razlučiti zašto je neko došao do te situacije da se nađe u položaju da si mora oduzeti vlastiti život. Ja uvijek razmišljam o drugima. Razmišljam o onima koji ostaju iza mene. Dakle, moja djeca, moja obitelj, što bih njima napravila tim činom suicida. A isto tako što ću njima napraviti i svojoj obitelji, i svojem narodu, i svojom državi, i svojim postojanjem. Svako večer kad legnem u krevet, razmišljam o tome kako je prošao moj dan. Jesam li ga protratila ili sam danas učinila nešto korisno ne za sebe, nego za druge. Evo, hvala lijepo. Doista vjerujem u tu
I molim vas lijepo da prestane ova retorika o nekakvom upravljanju, jer ni gospodin Josipović ni ja nismo pod upravljanjem istih struktura. Ja sam samostalna, samosvjesna, znam što želim, znam zašto stojim u životu. Nikad niko nije manipulirao sa mnom, niti neće. Hvala lijepo. Evo i gospodin Sinčiću za vas. Mlad ste čovjek. Jesu li vas ikada mučila ta pitanja, ono temeljne egzistencije? Ne mislim u smislu materijalne egzistencije, nego temeljne egzistencije vas kao vas. Naravno, mislim da se svaki razuman čovjek mora zapitati ko smo mi i zašto smo ovdje. Konkretno što se tiče samoubojstava, mene su potreslo samoubojstva ljudi koji su si uzeli život zbog deložacija. Tijekom 3 godine nagledao sam se mnogo takvih slučajeva. Recimo samo u Sisačkoj željezari gdje sam bio prošli tjedan, to cijelo nasilje se deložira, ljudi nemaju struje, nemaju vode, u Sisku nema posla. Mnogi su u samoći, u očaju dignuli ruku na sebe. To je nešto što me žalosti i zato sam optimist jer znam da se moramo boriti, da imamo svoj program, svoj cilj i da možemo pomoći ovom narodu i ja kao kandidat za predsjednika. Hvala vam lijepo svima. Ovime završavamo osobne i svjetonazorska pitanja. Danijela, izvolite. Poštovani kandidati, ostat ćemo u tom ozračju svjetonazorskih pitanja. Dakle, pripremili smo blok kratkih pitanja na koje odgovarate s da ili ne. Svi odgovarate na ista pitanja. Gospođo Grabar-Kitarović, jeste li za eutanaziju, da ili ne? Život nije crno-bijeli, za eutanaziju sam u određenim slučajima kada liječnički konzil donese odluku za... U principu nisam, dakle, ali ne. Kad je nastupilo stanje kliničke smrti, kad liječnički konzil donese odluku, prvo, onda da. Moram reći da nije moguće ovako odgovarati na pitanje. Da. Ja vas molim, nemojte tako formulirati pitanja. Ako me pitate, eutanazija, da ili ne? Pasivna pod zakonom o strogim uvjetima. Hvala. Gospodine Kujundžiću, eutanazija, da ili ne? Gospođa, onaj koji je vidio 1000 puta kako se život gasi, kako duša odlazi, taj ne odgovara tako i nemojte ja si igra Big Brothera, neću vam odgovoriti. Naravno da sam protiv eutanazije, ali vi ne razumijete širinu toga problema. Čim idete Hvala na da ili ne najljepše. Život ili ne život, vama je da ili ne. Hvala najljepše. Gospodine Sinčiću, eutanazija da ili ne? Ni da ni ne. Taj odgovor nismo ponudili. Idemo dalje sa odgovorima da ili ne. Gospođo Grabar-Kitarović, je li vjeronauk u mjesto u školi, da ili ne? Da, kao izborni predmet. Gospodine Josipoviću. Za one kojima roditelji, za one učenike kojima đaci to roditelji da pristanu. Da ili ne? Da, pod određenim uvjetima. Gospodine Kujundžiću, vjeronauk u školi da ili ne? Hrvatska je katolička zemlja, 90% i naravno da. Gospodine Sinčiću, je li vjeronauk u mjestu u školi da ili ne? Da, ali treba ga financirati iz vjerskih zajednica, a ne iz proračuna. Evo, nudimo treći pokušaj da odgovorite jednostavno sa da ili ne. Jeste li za objavu popisa osuđenih pedofila, gospođo Grabar-Kitarović? Jesam. Da. Gospodine Josipoviću? Dok traju pravne posljedice osude. Da ili ne? Dok traju pravne posljedice osude. Gospodine Kujundžiću? Da. Gospodine Sinčiću? Da. Hvala najljepša. I zadnje pitanje u ovom kratkom bloku. Treba li privatizirati Dinamo? Da ili ne? Privatizirati? Dinamo. Dinamo. A politika se ne miješa u sport. Da ili ne? Nema mišljenja o tome. Gospodine Josipoviću, da ili ne? Privatizacija. Treba osigurati transparentno upravljanje i zakonito. Je li to privatno ili kao udruga ili sasvim Hvala. Svejedno? Hvala. Gospodine Kujundžiću, jednostavno, privatizacija Dinama, da ili ne? Na zakonit način, da, moguće da. Gospodine Sinčiću, vi? Ni da, ni ne. Dinamo pripada građanima. Bože, kako vas je teško usuglasiti i natjerati da jednostavno kažete da ili ne. Pa to su samo... Imali ste dovoljno vremena u ovom svjetonazorskom bloku malo elaborirati. Sad smo samo očekivali kratke odgovore. No, prije važnih pitanja unutarnje i vanjske politike za koje ćete imati dovoljno vremena, nećemo vas odmah pitati da ili ne. Pogledajmo zajedno prilog koji je pripremio kolega Eugen Husak. Riječ je o prošlosti i zanimljivostima iz dosadašnjih predsjedničkih izbora. Prvi put u povijesti Hrvatske u ljeto 1992. građani su na neposrednim izborima birali predsjednika. Odaziv nikad veći. Unatoč ratu glasalo je gotovo 75% birača. Takav odaziv nikad više nije dosegnut. Izuzev 2000. izlaznost konstantno pada. Najveće zanimanje za sudjelovanje u festivalu demokracije, kako volimo nazivati izbore, iskazali su Podravci. Vjerovali ili ne, u Đurđevcu ih je na biralište izišlo 99%. Odaziv građana bi 92. možda bio i veći da ga nisu spriječile ratne okolnosti. Na primjer, okupirani Vojnić postao je neslavni rekorder. U progonstvu je od upisanih 7592 glasalo samo 13 građana. Rat je odredio i adresu na koju se useljava predsjednik.
Zbog raketiranja Banskih dvora preseljen je na Pantovčak. Bivša zagrebačka rezidencija Josipa Broza Tita, Vila Zagorje, preuređena je u ured predsjednika. Ambiciju za useljavanje u mir Pantovčaka dosad je iskazalo 49 kandidata. Muškarci u debeloj većini. Dosad se kandidiralo samo 7 pripadnica ljepšeg spola. Od Savke Dapčević-Kučar na prvim, do Vesne Pusić i Vesne Škare-Ožbolt na posljednjim izborima. Hrvatska nikad nije izabrala predsjednicu. Najbliže fotelji na Pantovčaku primaknula se 2005. Jadranka Kosor. Uspjela je ući u drugi krug. Recept za uspjeh nije lako naći. Statistika potvrđuje da je za pobjedu potrebno osvojiti više od 1 milijun glasova. No i tu postoji iznimka. Jedini koji je imao i više, a nije postao predsjednik, bio je Dražen Budiša. Njemu u dvoboju sa Stipom Mesićem ni 1.300.000 glasova nije bilo dovoljno za pobjedu. Diži ruke, ruke digni, postavi čašu. Svijet voli pobjednike, oni pišu povijest, a gubitnike nitko nije ne spominje. No 2005. u gužvi između 13 kandidata čak su trojica dobila manje od 10.000 glasova, dakle manje od potpisa koje su skupili za kandidaturu. Doris Košta, Mladen Kešer i Tomislav Petrak zajedno nisu osvojili ni 1% glasova. Tomislav Petrak kao kandidat Hrvatske pučke stranke zasad je i kandidat za kojega je glasalo najmanje birača u povijesti naših predsjedničkih izbora. Za njega se odlučilo tek 2614 birača. No još je zanimljivije pitanje tko je svoj glas najskuplje platio. Kad se podvuče crta, omjer uloženog novca i dobivenih glasova itekako mnogo govori o kandidatima. Najslabiji nos za ulaganja imali su financijeri kampanje Dragana Primorca. Svaki osvojeni glas stajao ih je 71 kunu. No iako su platili najviše, Primorcu to nije pomoglo da 2010. uđe u drugi krug. A kad je o krugovima riječ, jedini koji je uvijek iz prve pobjeđivao bio je Franjo Tuđman. Tako bi Bog pomogao. Ostale kandidate birači su slali na popravni ispit. Dragi gledatelji, poštovani kandidati iz prošlosti, vraćamo se u sadašnjost s pogledom u budućnost. Vrijeme je za unutarnju politiku i Katarina, ti si izvoli. Evo, blok unutarnje politike, krećemo gospođo Grabar-Kitarović od vas. Spremni ste podržati vladu nacionalnog jedinstva. Dovodi li vas to u sukob sa predsjednikom HDZ-a stranke čiji ste član i kandidat? Apsolutno ne. Tu sam izjavu dala još prije 2 godine, kad sam rekla da Hrvatska ne ide u dobrom smjeru. Danas to potvrđuje oko 90% hrvatskih građana koji kažu da Hrvatska ide u krivom smjeru. Kako se sada bližimo parlamentarnim izborima, držim da je došlo vrijeme vjerojatno za prijevremene izbore. Međutim, kao predsjednica Republike Hrvatske, prvo što ću učiniti je pokušati surađivati s vladom Zorana Milanovića. Podsjećam kandidate da imaju pravo na repliku. Pokušati naći zajednički jezik. I ukoliko to ne bude moguće, onda iskoristiti svoje ustavne i druge mogućnosti, svoju savjest i naravno svoje druge ovlasti i sazvati zatražiti prijevremene izbore. Hvala vam lijepa. Prvi za repliku se javio gospodin Kujundžić. Ja sam htio samo zapravo potvrditi ono što sam rekao na početku. Gospodin Grabar-Kitarović, bilo što da bi poduzela, morat će otići na konzultacije vas i Karamarku, odnosno Budi i Stipi i onda eventualno nešto poduzimati. Mogu odgovoriti na to? Ne možete, u ovom bloku imat ćete prilike kasnije. Druga replika, Ivan Sinčić. Da, gospođi Grabar-Kitarović, htio bih samo kazati da je narod umoran od propale politike HDZ-a i SDP-a, od vlade Ive Sanadera, čiji ste bili član. Hvala vam lijepa. Gospodine Josipoviću, pitanje za vas. Možete li nabrojati barem 2-3 političara u Hrvatskoj koji na vas ostavljaju pozitivan dojam? Bilo ih je puno koji su bili važni aktivnih političara. Pa evo, recimo, rekao bih da gospođa Vesna Pusić je iznimna političarka. Rekao bih gospodin Mirando Mrsić kao ministar. I rekao bih Fred Matić. Oni su ti koji na vas ostavljaju pozitivan dojam. Tako. A recimo, ko vam je s druge strane? Ona je najnegativniji. Pa ne bih ovog trenutka išao negativno. Znate čiju politiku, kakvu politiku osuđujem i s kojom nisam zadovoljan, pa možete pretpostaviti koji su političari koji mi nisu dragi. Kao političari, ne kao ljudi, naravno. Hvala lijepa. Gospodin Kujundžić javio se za repliku. Izvolite. A zapravo, što je rekao sada gospodin Josipović, Vesna Pusić, samo je potvrdio zapravo da su na istome valu.
I sada u Danskoj i u Düsseldorfu imamo ljude koji su radili za UDBA-u, koji imaju više od 70 godina, koje je Vesna Pusić i Ivo Josipović drže na tim mjestima, što je protuzakonito i štetno. Gospodine Kunđiću, sljedeće pitanje upućeno je vama. Žestoko ste najavili lustraciju. Koga biste zapravo, možete li konkretni biti i precizirati, koga biste lustrirali i iz kojih razloga? Ja govorim o političkoj, gospodarskoj, financijskoj i funkcijskoj lustraciji. Dakle, sve ono što je nezakonito i nemoralno učinjeno je potrebito lustrirati iz puno razloga, a dva su osnovna. Jedno je potrebita je Hrvatskoj istina. Samo na istini može se graditi pomirba, a na pomirbi se može graditi zajedništvo. Ne smiju se dijeliti žrtve. Ali ne smiju se ni selektivno pristupati kao što je do sada bilo, gdje je zapravo kriminal počinjen po svim osnovama. Jedne su procesuirali što je i trebalo, a brojne druge su štitili. Dakle, i treće, određeni su funkcioneri to što štitili. Dakle, po svim osnovama treba lustracija. Prva se za repliku na ovo pitanje javila gospođa Grabar-Kitarović. Izvolite. Da, jesam. U nedostatku programa nemoralno je insinuirati o nekakvim povezanosti sa bilo kakvim visokim dužnosnicima, bivšim ili sadašnjim. Jes, bila sam članica Sanaderove vlade, imala sam sjajne uspjehe tada. Rast je bio 4,5%. Međutim, Sanader je danas u zatvoru, pravosuđe je dalo svoju riječ, ja sam se od njega ogradila i zašla iz te vlade. Vaše vrijeme, nažalost, isteklo, bit će prilike i kasnije. Gospodine Josipoviću, vi ste na redu. Gospodin Kujundžić svojim programom, koji nije program, zapravo uvodi razdor u Hrvatsku, vraća se u obračune, vraća se u prošlost i to nije dobro. Lustracija je nešto drugo od odgovornosti za nezakonitosti i kaznena djela. Gospodin Sanader je kažnjen, ali njegov dug, njegove vlade od oko 90 milijardi gubitka ostaje, on je danas prisutan. Gospodine Sinčiću, vaših 20 sekundi za repliku. Da, nažalost, mandat gospodina Kujundžića bi bio veoma kratak, da bi morao lustrirati sam sebe. On je naime bio zamjenik ministra zdravstva, pomoćnik, a nekako obično kaže i laže hrvatski narod, sam običan član HDZ-a. Završili smo i s ovim krugom replika. Pitanje za vas, gospodine Sinčiću. Za vas, dođete li do Pantovčaka, jedna od glavnih poluga vladavine, ondje jesu tajne službe. Možete li nam malo podrobnije elaborirati na koji način bi vi iskoristili tajne službe u rješavanju društvenih problema? Naravno. Tajne službe uz državno odvjetništvo su imunosni sustav ove zemlje. Tajne službe su do sada radile veoma loše. Mnoge stvari su se dogodile krivo, nisu reagirale na korupciju, nisu istraživale ljude koji su se bavili korupcijom, nisu progonili kriminalce. Ono što je potrebno napraviti je staviti novi kadar u njih kako bi istraživale kriminal, kako bi se otkrilo, evo ovdje, tko je pravi vlasnik INA-e, što ću podijeliti kandidatima poslije. To je posao za tajne službe, da hrvatski narod ne bude zakinut za milijarde i milijarde kuna. Je li to sve u okviru ustavnih ovlasti postojećih ili promijenjenog ustava? Dakle, mnogi vam zamjeraju da idete i izvan granica onoga što je dopušteno. Predsjednik ima pravo govoriti sve ono što tišti društvo, a imam i ovlasti prema zakonu. Replika, gospodin Josipović. Evo, gospodin Sinčić je zaista uočio one probleme koje ovo društvo tište, to je taj pretvorbeni kriminal. Podsjetit ću, ja sam u Saboru ishodio promjenu Ustava kojim je uvedeno nezastarijevanje za kaznena djela u pretvorbi i privatizaciji i za ratno profiterstvo. Zahvaljujem. Završili smo. Sljedećih 10 minuta razgovarat ćemo o temama iz unutarnje politike. Gospodine Josipoviću, vi bi mijenjali Ustav. Tvrdite da bez takvih izmjena nema gospodarskog zaokreta. Je li to obmana birača? Ne, to ako ste vidjeli nedavno analizu neovisnih stručnjaka, nema te vlade koja će uspjeti s reformama ako ne slomimo ovaj birokratski aparat. Stručnjaci kažu da nije problem u Ustavu, već u neznanju, nedostatku čovjek, vizije, hrabrosti. Kukeman je dobio Nobelovu nagradu za analizu kako Ustav djeluje na gospodarstvo. Imamo primjere mnogih zemalja koje su provele strukturne reforme neke Ustavom, ovisno njihovom sustavu. Nama u Ustavu stoje županije. Prema tome, ako regije želimo zamijeniti županijama, moramo promijeniti Ustav. Krije li se u vašoj namjeri da mijenjate Ustav zapravo plan da sebi proširite ovlasti? Ne znam gdje ste to pročitali. Dakle, ja vas pitam, krije li se? Moj program javan, u njemu nemate jačanje ovlasti predsjednika, osim jednog dodatka koji kaže da bi predsjednik morao moći vratiti u raspravu, u Sabor, zakon za koji smatra da je neustavan. Ali i dalje zadnja ostaje na Saboru.
Zašto nikad u svom mandatu premijeru niste predložili zajedničko održavanje sjednica vlade? Zato jer je to disfunkcionalna mjera koja nikada nije polučila rezultat i ona ima za cilj, kako meni to iz oporbe sadašnje imputiraju ili žele mi nametnuti, zapravo svađanje predsjednika i vlade. Napomenut ću, predsjednik nije oporba, vidjeli ste, imate na YouTube-u ili negdje desetke naslova Facebook-ima. Hvala vam lijepa, gospođo. Dozvolite da završim. Dakle, o tome kako sam ušao u sukob s vladom, takvih desetak. Ali predsjednik je partner po duhu Ustava svakoj vladi. Bio sam gospođi Kosor partner, tako i gospodinu Milanoviću. Hvala vam lijepa, gospođo Grabar-Kitarović. Vi, gospodin Josipović, kao da ne čitate isti Ustav. Vi mislite da Ustav ne treba mijenjati i prvo što bi učinili, predložili bi zajedničku sjednicu vlade. Točno, da. Hrvatska je danas u dubokoj gospodarskoj i socijalnoj krizi i ustavne promjene nećete riješiti ništa. To što je neko dobio Nobelovu nagradu za ustavnu ekonomiju, to je jedna od marginalnih ekonomskih škola koja neće riješiti probleme u Hrvatskoj, niti će nahraniti ljude, niti će otvoriti nove poslove. Obmanjujete li vi, gospođo Grabar-Kitarović, javnost sa svojim programom Bolja Hrvatska? Kako Apsolutno mislite nahraniti ne. Ljude? Apsolutno ne. Ono što ste spomenuli, dakle sazivanje sjednice vlade, to sam vidjela dok sam bila ministrica vanjskih poslova i europskih integracija. Sazvana je sjednica vlade na inicijativu tadašnjeg predsjednika dva puta. Vrlo se ozbiljno razgovaralo o problemima u Hrvatskoj, prvenstveno gospodarskim problemima. Osim što bi sazvali zajedničku sjednicu vlade, kojim instrumentima mislite dovesti do tog zaokreta? Inicijative, otvaranje pitanja, pozivanje i prozivanje vlade na odgovornost, otvaranje pitanja koja su bitna za ovu državu i naravno davanjem inicijativa, jedan aktivan pristup koji bi uključivo isto tako i sazivanje konferencija. Hvala vam lijepa, gospodine Kujundžiću, vi i gospodin Josipović ste u ovoj kam... Ima pravo na repliku, stiskao sam. Nema, dobro, ispričavam se. Nemate u ovom bloku pravo na repliku. Vi i gospodin Josipović ste ljuti protivnici u ovoj kampanji, ali u jednom se slažete i vi bi mijenjali Ustav. Da, samo za razliku od Ive Josipovića, ne kozmetski, i to mi nisu trebale agencije donijeti informaciju nakon plaćanja iz državnog proračuna. Dakle, 5 godina jednome čovjeku koji je po profesiji pravnik, trebalo je 5 godina da bi shvatio, čak i načuo negdje da je Nobelova nagrada za to dodijeljena. To smo već čuli u dosadašnjim sučeljavanjima. Krije li se u vašoj namjeri zapravo plan da sebi povećate ovlasti kao budući predsjednik kroz te izmjene Ustava? Nisam ja tražio veto kao Ivo Josipović. Ne treba. Znači, dovoljno ovlasti ima predsjednik Republike, samo treba raditi. On ne smije biti poltron onih koji su ih doveli, on ne smije biti u službi onih koji pljačkaju Hrvatsku. Vi ste, gospodine Kujundžiću, rekli u kampanji da ćete premijera natjerati. Ovo je slobodni stil, ne možemo pričati. Dobro, znači ja slobodnim stilom, okej. Okay. Ne, samo kažite nam, rekli ste u kampanji da ćete premijera natjerati da ranije dolazi na posao. Na koji način to mislite napraviti? Premijeru svaku večer navijat budilicu? A lako ću ga ja natjerati jer će shvatiti kad ja dođem na Pantočak da prestaje zabava, da prestaju savjetnici po kojekakvim osnovama i da prestaje nerad ove vlade. Dakle, lako će, oni će doći k meni na razgovor ili ja k njima. To je najmanje važno ko će kome ići, ali toga trena počinje se događati proces pred hrvatskim narodom, a ne iza zatvorenih vrata čudni dilovi. Hvala vam lijepa, gospodine Sinčiću. Jeste li vi za diktaturu ili demokraciju? Ja sam apsolutno za demokraciju. A ako kažete da ćete nakon primjerice parlamentarnih izbora vi odlučiti kome ćete dati mandat, je li to diktatura ili je to vaše poimanje demokracije? To je poimanje demokracije. Naime, neki od mene očekuju da dam potencijalnom premijeru Tomislavu Karamarku mandat, ali kako bih ja to mogao kada se njegovoj stranci sudi kao zločinačkoj organizaciji. A što ako birači većinom glasava upravo to zatraže? To znači da ćete uskratiti pravo biračima? To je druga situacija, ali znamo da su birači razočarani politikom. Radije neka izbije ustavna kriza nego da opet te stranke dođu na vlast i unište ostatak. Gospodine Sinčić, slučaj Perković, je li Hrvatska pala na tom ispitu? Hrvatska je pala na tom ispitu, ne samo na tom, nego i na mnogim drugim ispitima što se tiče vanjske politike. Slučaj Perković konkretno nas sad zanima. Pala je na tom ispitu. Gospodine Josipović, je li to bio sukob sa Njemačkom? Ne, to nije bio sukob sa Njemačkom, to je bio naš unutarnje, razlike unutarnje u poimanju prava. Ako se sjećate, ja sam možda i prvi političar koji je rekao da taj zakon ne treba donositi u 7. mjesecu.
Gospođo Grabar-Kitarović, izručuju li ozbiljne zemlje svoje obavještajce drugim zemljama? Ovo je apsolutno bio sukob s Njemačkom. Slučaj Perković trebalo je riješiti u Hrvatskoj. Sramota je da nam druge države rješavaju pitanja potencijalnih... Dakle, izručuju, svako je... izručuju li ozbiljne zemlje svoje obavještajce? Izručuju, da. Ako su počinili zločin, ako postoji sumnja da su počinili zločine, ali ponavljam, ono što je trebalo učiniti je procesuirati taj slučaj ovdje u Hrvatskoj. Kad se pregovaralo s Europskom unijom, onda je trebalo pregovarati s figom u džepu i ako se tada mislilo da se neće izručivati, onda je to trebalo riješiti onda, a ne kasnije, nakon ulaska u Europsku uniju, navrat nanos mijenjati zakon. Hvala vam i lijepa, gospodine Kujundžić, isto pitanje. Kredibilitet. Ma gledajte, ovo je puno dublje. Ovo nije pitanje špijuna. Ovo je zapravo organizirane ubojice u vrijeme komunizma nad Hrvatima. Dakle, ovo je puno dublje i sramota je ovo čemu je sudjelovao Ivo Josipović i Zoran Milanović. Nesaglediva šteta i gospodarska i moralna i pravna nanešena je Hrvatskoj i to će se morati procesuirati. Ne mogu ubojice ostati nekažnjene. I sramota je da to radi bavarsko pravosuđe sada. Hvala vam lijepa. Svi ste jučer bili na misiji u katedrali. Kardinal Bozanić je u propovjedi djelovanju ideologije razvaline pripisao ono što se događa u gospodarstvu. Citiram, istu ideologiju optužio je da želi srušiti kuću čije temelje čuvaju branitelji. Gospođo Grabar-Kitarović, tko je ta ideologija razvaline? Ne mogu interpretirati u ime gospodina kardinala Bozanića njegove riječi, ali mislim da je riječ o trenutnoj aktualnoj vladi koja je nesposobna, koja je neosjetljiva i koja je bešćutna na probleme građana. A isto tako i naznake promjene Ustava i promjene korijena ove države koji su svakako u svem onome što je navedeno u Ustavu, uključujući i Domovinski rat, nisu dobar znak i držim da se kardinal Bozanić osvrno na trenutne vladajuće strukture. Manipulira li HDZ braniteljima? Apsolutno ne. Ne može niko manipulirati ljudima na ovo, da na ovoj hladnoći danima sjede vani. Gospodine Josipović, tko je ta ideologija razvaline? Ideologija razvaline su svi oni koji su od nastanka Hrvatske države pa sve do danas pljačkali Hrvatsku. Znamo, većina ih je bila u doba vlade premijera Sanadera i njegovih vlada. Bilo jeste li prije... se vi možda osjetili prozvani? Ne, ni malo. Ni malo, da pače, rekao bih da je upravo su promjene koje ja nudim su novi temelji. Ne misli se pri tome ovo što gospođa Grabar-Kitarović insinuira kao da se žele branitelji izbaciti sustava. Ne, Domovinski rat je neupitan, branitelji su neupitni, ali je upitan kriminal koji treba razriješiti. Hvala vam lijepa, gospodine Kujundžić, tko je ideologija razvaline? Ideologe razvaline su oni koji se ne vide, koji su uzeli dvije velike stranke i iz pozadine vladaju i uništavaju, pljačkaju. Na to je mislio zapravo kardinal zasigurno, jer zapravo to su ljudi koji kroz kvazi demokraciju pljačkaju i uništavaju hrvatski narod. Pokušavate li vi na braniteljima prikupiti koji glas više? Na njima sigurno ne. Ja mislim da onaj ko pokušava na tome da zapravo radi štetu i sebi, a nada sve hrvatskom narodu. Gospodine Sinčić, što vi mislite? Na koga je kardinal mislio? Pa, tako jedna sintagma ideologije razvaline se prije svega zasigurno odnosi na stranke koje su vladale ovom zemljom 25 godina, koje su nas dovele u stanje da imamo indirektno milijun ljudi koji su pod blokadama, da imamo 30.000 deložacija u zadnjih 20 godina i koje će još i više uništavati ovu zemlju. Kada su u pitanju branitelji, bili vi smanjili prava braniteljima? Braniteljima ne treba rezati prava, njima se prava režu svakodnevno. Treba riješiti ekonomska pitanja pa će biti novca iza njih. Hvala vam lijepa. U šatoru u Savskoj na misiji Don Stojić je kazao da je čuo da Vinkovce, da u Vinkovce zbog priziva savjesti tamošnjih liječnika, citiram, dolaze našu djecu ubijati oni preko Dunava i da je tako bilo i prije 20 godina. Gospođo Grabar-Kitarović, što mislite o toj izjavi? Nemam osobne informacije o tome, ali svakako sam za priziv savjesti kad je riječ o abortusu. Moje osobno mišljenje je da apsolutna zabrana nije dobra, da ona nije donijela dobro nigdje i nikome. Međutim, ja sam za život, ali sam isto tako poštujem pravo na izbor. A kad je riječ o prizivu savjesti, dakle svako ima pravo na to. Hvala vam lijepa. Ima dovoljno liječnika u Hrvatskoj. Hvala vam lijepa. Isto pitanje za sve kandidate. Gospodine Josipović, što vi mislite o toj izjavi? Dakle, ona je dvoslojna. Jedno je odnos prema pobačaju koje je zlo, ali je pravo žene da odluči o rađanju. A drugo je što je gospodin Stojić takvom izjavom zapravo
želi huškati u međunacionalnim odnosima, međudržavnim, jer to govoriti da iz Srbije neko dolazi ubija djecu zaista ima samo jednu svrhu, a to je dizanje tenzija i to nije dobro. Gospodine Kujundžić. Ako je to istina što je rekao velečasni Stojić, to je nešto stravično. Ja se nadam da to nije istina jer mi se trebamo boriti za život, a ne se boriti, uvijek kažem, ne zabranama, nego zapravo pozitivnom politikom čuvati život od začeća do kraja života. Gospodine Sinčić. Ja sam osobno protiv povećaja, ali zabranama se ne može riješiti stvar do kraja. To je osobni izbor prije svega. A što mislite o Don Stojiću, o toj izjavi? Mislim da prije svega treba istražiti o čemu se radi. Usred kampanje u Splitu je zbog plakata usmjerenih protiv Ive Josipovića privedena grupa mladih ljudi. Je li to, gospođo Grabar-Kitarović, pokušaj gušenja slobode govora? Apsolutno, to je nečuveno, to je verbalni delikt. Mi kao političari moramo biti spremni na to da bilo ko ima pravo izraziti svoje mišljenje u odnosu na nas, pa makar to bilo i uvredljivo. I činjenica da su oni, čini mi se, kažnjeni po zakonu koji je još iz bivše Jugoslavije, je zapravo najveća katastrofa. Hvala vam lijepa, gospodine Josipović. Je li to pokušaj gušenja slobode govora? Dakle, kao prvo, ja s tim nemam nikakve veze. I sud je donio svoju odluku, prema tome to nije policijska odluka, nego sudska. A sporno je nešto drugo. Nešto se protiv mene nešto govorilo. Ostalom, pun vam je grad. Evo i danas HDZ zatiče na šofer šajbe plakate protiv mene, nego je problem što je tamo bilo ekspresije vezane na Šešelja i Veliku Srbiju. Gospodine Kujundžić, je li slučaj u Splitu pokušaj gušenja slobode govora? Naravno da je to pokušaj i ne može gospodin Josipović oprati ruke. Kao što ne može oprati ruke ni od medijskog linča kojega radi nad hrvatskim narodom. Dakle, to je zapravo jeftina prodaja da on ne zna ništa o tome. I za kraj, gospodine Sinčić, slučaj u Splitu. Molim vas, ponovite pitanje. Dakle, je li zbog grupa mladih ljudi u Splitu je privedena zbog plakata usmjerenih protiv gospodina Josipovića, je li to pokušaj gušenja slobode govora? Pa smatram da plakate ne treba uništavati čije god su strane, posebno ako su financirani iz državnog proračuna. Hvala vam lijepo. Naše vrijeme je isteklo. Na redu je vanjska politika i kolega Dragan Nikolić. Tako je, Katarina. Širimo malo sada vidike izvan granica Hrvatske, jer je jedna od ovlasti predsjednika Republike i vanjska politika. Gospođo Grabar-Kitarović, prvo pitanje za vas. Treba li se Hrvatska distancirati od regije ili biti njezin predvodnik? I treba li imati Srbiju na tom putu kao strateškog partnera? Držim da Hrvatska treba biti predvodnik u regiji, ali temeljem politike čistih računa. Ja zastupam članstvo svih država u području jugoistočne Europe, u Europskoj uniji i NATO-u za one koje to žele. S time da ističem da je ovo Hrvatska, a ne regija. Dakle, Hrvatska treba prije svega zastupati svoje nacionalne interese. Susjedima trebamo pomagati, ali moramo isto tako inzistirati i na rješavanju svih otvorenih pitanja od nestalih osoba koje su veliki problem sa Srbijom i naše obitelji konačno trebaju zatvoriti tu stranicu svoje povijesti, do graničnih problema, do statusa Hrvata u susjednim državama, posebno u Bosni i Hercegovini. Dakle, ako sam shvatio, treba uvjetovati ulazak Srbije u Uniju. Gospodine Josipović, vaša replika. Pa evo, drago mi je da ovo što gospođa Kolinda Grabar-Kitarović govori jest, pa u nekim elementima i bitno drugačije od onog što zagovara HDZ. Da, Hrvatska treba biti predvodnik, Hrvatska je evropska zemlja, s tih pozicija radi u svom interesu da cijela regija bude zona mira, stabilnosti i trgovine, vidimo, ostvarujemo dobre uspjehe. Prije pitanja vas podsjećam da imate pravo koristiti replike, stisnuti tastere. Gospodine Josipović, kao predsjednik, bili ste sukreator vanjske politike. Smatrate li se odgovornim što je Hrvatska unutar Europske unije praktički nevidljiva? Ne bi se složio s vama. Dakle, Hrvatska je sukladno svojoj poziciji bitno promijenila položaj kada je riječ o politici. Na kraju krajeva, evo, jedan od velikih projekata LNG terminal je postao prioritet, preliminarno je financiran. Hrvatska imala odlučnu poziciju kada se formirala evropska politika u odnosu na Bosnu i Hercegovinu i Hrvatska sudjeluje u svim većim aktivnostima od onih vojnih do političkih. Prema tome, apsolutno ne mislim da smo u podređenom položaju. Tamo gdje smo loši za sada, ali ne nepovratno, je povlačenje sredstava iz Europske unije, ali to nije pitanje našeg položaja u Europskoj uniji, nego naših sposobnosti ovdje da sačinimo ispravne i dobre projekte. Replika, gospodine Kujundžić.
Nažalost, štetu je izravno nanosio Ivo Josipović Hrvatskoj kad govorimo o međunarodnim odnosima. Nabrojat ću samo neke. Lex Perković, Kneset, Sarajevo, Beograd, Banja Luka. Dakle, presedan uopće da je nekada jedan predsjednik izvan zemlje izravno radio štetu govoreći ružno o svojoj zemlji. Gospodine Sinčić. Da, htio bih samo kazati da je smiješno govoriti o tome kako smo ravnopravan partner u Europi kada smo godinama slijedili jednu najamničku, ulizivačku politiku prema centrima moći. Nije bilo zaštite nacionalnih interesa Republike Hrvatske. Hvala vam. Oprostite, ja sam isto tražila repliku na izjavu gospodina Josipovića. Stisnula sam nekoliko puta, svjetlo se ugasilo. Isteklo je sigurno vrijeme, taster bilježi sve replike. Možda u kasnijem razgovoru slobodnim stilom. Gospodine Kujundžiću, što mislite o ruskom predsjedniku Putinu? I recimo, da li bi možda budući hrvatski predsjednik trebao imati neke njegove osobine i koje? Manje je važan Putin. Važna je Rusija. Rusija je velika euroazijska zemlja koja je u povijesti imala značenje i koja ima sada. I ja mislim da svatko onaj ko razumije i svjetsku i evropsku politiku zna da se sa Rusijom treba razgovarati, tamo su brojni potencijali i ni u kom slučaju Hrvatska se ne treba izolirati od bilo koga, pa tako ni od Rusije, ali prvenstveno imati u vidu činjenicu da mi moramo čuvati svoje nacionalne interese i njih isticati, a usto imati činjenicu da smo mi EU članica imate i članica NATO-a. Što mislite o Putinu? Putin je jedan verzirani političar koji u zadnje vrijeme radi određenu agresiju na Ukrajinu, ali pri tome i trpi vrlo teške posljedice njegovog gospodarstva. Hvala lijepa. Jedna replika, gospodin Ivo Josipović, izvolite. Evo, mislim da upravo odnos prema Rusiji pokazuje da je hrvatska vanjska politika samostalna. Dakle, mi jesmo naravno u okviru Europske unije sudjelovali u formiranju europske politike, ali se u tome čuo i naš glas. Vidjeli ste, dobili smo određene kompenzacijske mjere za neke naše interese, a osim toga nismo prekinuli one odnose s Rusijom koji nisu suprotni europskoj politici, nego su nama na korist. Hvala lijepa. Podsjećamo još jedanput na tastere za replike. Sukreatori ste hrvatske vanjske politike. Kada postanete predsjednici Republike Hrvatske, vanjska politika je jedna od važnijih tema. Gospodine Sinčiću, sljedeće pitanje vama. Vi ste se vrlo jasno izjasnili da ste protiv članstva Hrvatske u Europskoj uniji i NATO-u. Znači li to da mislite Hrvatsku izvesti iz tog članstva i znate li možda već kako? Gledajte, prije svega mi se sada nalazimo u tim organizacijama. Ulazak u njih nije bio nepristran, dakle kampanja je bila pristrana, ulazak u NATO je bio bez referenduma, o tome je odlučio samo Sabor, umjesto da se pitao cijeli narod. Ono što prije svega treba napraviti je zastupati hrvatske nacionalne interese u tim organizacijama, treba se čvrsto postaviti, kao što se postavio predsjednik Orban, koji je dakle vratio Mađarima novac koji su im otele banke, koji ima stav prema Briselu. Osim toga, prema NATO-u također treba imati čvrst stav u odnosu prema akcijama koje bismo eventualno ovim danom mogli raditi, pa i protiv Rusije. Ali dakle, samo je slogan, izlazak iz članstva. Ako je potrebno, možemo i izaći kako bismo zaštitili nacionalne interese Republike Hrvatske. Imamo i dvije replike, gospodine Josipoviću. Članstvo u NATO savezu je naravno obaveza, ali i pravo. Članstvo u NATO je jamstvo naše sigurnosti. I upravo zato smo i u Saboru izglasali, ja sam siguran da bi i na referendumu bio isti rezultat. Dakle, mi smo kao članica NATO-a u jednom okružju koje je za nas vrlo povoljno, posebno kada je riječ o integritetu i sigurnosti naše zemlje. Još jedna replika, gospođa Grabar-Kitarović. Članstvo NATO nije bila obveza, to je bila naša odluka. I iz njega uživamo svakako pogodnosti i uživamo činjenicu da jesmo pod tim sigurnosnim kišobranom, ali sam prije svega da Hrvatske oružane snage budu jamac naše sigurnosti. Što se tiče naše politike u Europskoj uniji, ona jest neprepoznatljiva. Nabrojite mi koliko je visokih dužnosnika Europske unije posjetilo Hrvatsku u posljednje vrijeme od kako smo ušli u članstvo. Hvala vam lijepa. Idemo sad sljedećih 10 minuta malo o vanjskoj politici, konkretno i u glavu, što se kaže, molim vas. Gospodine Josipoviću, pitanje vama. Hipotetski, na jednu od Baltičkih republika izvršen je napad, to je država saveznica unutar Sjevernoatlantskog saveza. Od vas kao hrvatskog predsjednika traži se slanje hrvatskih vojnika u vojnu misiju NATO-a. Znamo proceduru, ja vas molim vaš stav. Šaljete li ili ne vojnike u vojnu akciju?
Hrvatska ima obaveze iz međunarodnih ugovora. Ugovore treba poštivati jer poštivanje tih ugovora je i naše jamstvo. Prema tome, sve što je u suglasju s našim ustavom, s našim obrambenim interesima i sa članstvom u NATO savezu, naravno da bih podržao. Jeste li vi možda, gospodine Kujundžiću... Repliku, oprostite, sam stigao na... Pritisli jeste, nije se ispisalo, ali slobodno izvolim. A nema? Ispričavam se, bit će prilike možda kasnije, nadovezati ćete se na to pitanje. Gospođo Grabar-Kitarović, bitno pitanje. Hrvatska je, recimo to tako, stala u prvi red anti-asadovske koalicije. Danas, kada se politika na Bliskom istoku, s obzirom na sve što se događa oko Islamske države, mijenja, treba li Hrvatska sada poduprijeti Asada u toj borbi? I je li hrvatsko postupanje u tom slučaju bilo na tragu slijepog slijeđenja američke politike, gdje su se naštetilo hrvatskim nacionalnim interesima, mislim recimo na INA-ina polja u Siriji? Asad je svakako diktator. Dakle, ne može se stati na njegovu stranu ni u kojem slučaju. Činjenica jest da ISIL danas predstavlja jednu od najvećih prijetnji međunarodne sigurnosti, jednu od najvećih prijetnji našim društvima, svakako terorističku prijetnju. Međutim, treba tražiti alternative. Treba tražiti one koji su demokratski i koji mogu preuzeti vlast u Siriji. Svakako, INA-ina polja jesu iznimno strateški bitna i često se pitam kako se moglo riješiti eventualno nekakvim koncesijama da se ona daju nekom drugom, da se i dalje nastavi zarađivati na tim poljima, jer INA je strateški bitna kompanija za Hrvatsku državu, ali isto tako ono od čega ne možete odstupati u međunarodnim odnosima jesu vaša načela, poštivanje međunarodnog prava i međunarodno pravnog poretka 21. stoljeća. Ne možete podržavati diktatore. Apsolutno, čudno je da su neke druge države članice Europske unije zadržale svoje ekonomske interese ondje, poput Rumunjske recimo. Gospodine Kujundžiću, presuda Međunarodnog suda pravde u Hagu o uzajamnim tužbama Hrvatske i Srbije za genocid trebala bi biti poznata u veljači. Ona je obvezujuća, nema se pravo na žalbu. Što ako ona bude nepovoljna za Hrvatsku? Ona neće biti nepovoljna, iako je pomagao Ivo Josipović i Stipe Mesić i Vesna Pusić da bude nepovoljna. A ona će sigurno biti, jer to je jasno. Zapravo, presuda generalima je naznaka kakva će biti presuda i u veljači. Dakle, Srbija je bez sumnje i JNA izvršila agresiju na državu Hrvatsku i učinila genocid nad Hrvatima. Gospodine Sinčiću, Hrvatska je senzibilizirana prema holokaustu i povijesnoj žrtvi židovskog naroda i zbog tamne endehazijske mrlje u prošlosti. Treba li ona možda biti senzibiliziranija i prema žrtvama i patnji palestinskih civila koje stradavaju u izraelskim napadima? Treba li Hrvatska priznati Palestinu i kada? Da, Hrvatska treba priznati Palestinu i na taj način, dakle, podržati sklapanje mira na Bliskom istoku. Palestinski narod je prošao dugi, trnovit put da se bori za svoju slobodu. Postoje određeni problemi i sukobi između Izraela i Palestine. Ono za što se zalažem, kada se sjetimo samo kako je hrvatskom narodu bilo teško da se izbori za samostalnost, dakle, da damo podršku palestinskom narodu na tom putu. Je li Hamas za vas teroristička organizacija ili ne? Pa, jeste. Gospodine Josipoviću, jeste li vi na veleposlanička mjesta u političkoj trgovini i s prijašnjom i sa sadašnjom vladom slali sposobne ili podobne? Od onih koji su predloženi sam nastao poslati najsposobnije. I oni su bili različitih političkih afilijacija i mislim da je tu uglavnom profesionalizam bio taj koji je odlučivao. Imali tu političke trgovine inače? Ne, ja barem nikada nisam rekao jedan moj, jedan tvoj. Prema tome, dobio bih listu veleposlanika. Nisam se uvijek sa svima složio, da budemo načisto, jer nisam mislio da će dobro obavljati svoj posao. Na kraju, ono kako to i biva, i sa vladom gospođe Kosor i sa vladom gospodina Milanovića se našlo rješenje, neću reći kompromisno, nego one koje je jamčilo da od onih kadrova koje imamo u veleposlanstva odu najbolji. Gospođo Grabar-Kitarović, tko jamči da dođete li na Pantovčak, nećete partijski zbrinjavati na Zrinjevcu i po veleposlanstvima u svijetu i vi? Osobno ja jamčim. Izrasla sam u hrvatskoj diplomaciji od 92. 93. godine na ovamo. Vidjela sam što to znači kad su neki politički podobni ljudi imenovani i odgovorno tvrdim, kad budem predsjednica Republike Hrvatske, neće biti niti uhljebljivanja, niti zbrinjavanja, a niti sklanjanja ljudi. Postavljat ćemo ljude na mjesta veleposlanika i generalnih konzula isključivo temeljem njihovih sposobnosti, temeljem poznavanja jezika, a isto tako i odgovornosti
javnosti, tražiću od svih da podnesu izvješće o tome što su napravili i koliko su učinili za Hrvatsku državu. Nije bilo tako u 25 godina hrvatske demokracije. Pitanje za vas, u jeku turističke sezone događa se teroristički napad na hrvatskoj obali. Odgovornost preuzimaju islamski fundamentalisti i od vas traže povlačenje hrvatskih vojnika iz Afganistana. Koji je vaš stav? Što vi poduzimate? Hoćete li ultimatum prihvatiti? Apsolutno ne podlažem ultimatima niti ucjenama. To neće spriječiti terorističke napade. Ja se doista nadam da se tako nešto neće dogoditi. Hrvatska je jednako sigurna kao i druge srednjoeuropske zemlje. Međutim, jednom kad popustite teroristima, onda više nema puta nazad. Onda vas mogu ucjenjivati do kraja. Inače sam osoba koja je neucjenjiva, koja se ne da manipulirati i to ne bih dopustila ni da se čini s mojom državom. Gospodine Kujundžiću, zašto ste protiv trećeg hrvatskog entiteta u BiH i koje je vaše rješenje za Bosnu i Hercegovinu, Novi Dayton? Nisam ja protiv trećega entiteta. Ja ću se najozbiljnije založiti jer ja razumijem značenje Bosne i Hercegovine kao cjelovite države, značenje što znači stabilna Bosna i Hercegovina i značenje što znači ravnopravnost Hrvata na cijelom teritoriju Bosne i Hercegovine. Dakle, Hrvati su konstitutivni prema Ustavu jednako prava narod, druga dva naroda. Ja sam protiv dila da se Hrvati zatvore u enklavu, da se radi Velika Srbija. U tome smislu su određeni mediji plaćeni. Nažalost, plaćenički mediji sada odrađuju jedan vrlo prljavi posao, čemu će biti analize, vidjet ćete. Tu prstom upirite u gospodina Dodika. Kako komentirate njegovu nedavnu izjavu da budućnost BiH sigurno nije NATO, a vjerojatno nije Evropska unija, već Eurazijska unija koju propagira Putin. A gospodin Dodik jest politički upirem faktor. Ja prstom i u Ivu Josipovića i sve one koji bi dijelili Bosnu i Hercegovinu i sve one koji bi pogodovali Dodiku. Dakle, značenje Bosne i Hercegovine, to je druga domovina Hrvata. Hrvati imaju dvije domovine, i imaju, odnosno dvije države i jednu domovinu. Dakle, Hrvati imaju povijesno pravo. Znači, to je njihova djedovina. Gospodine Sinčiću, na koji biste način rješavali pitanje azilanata i ilegalnih imigranata koji u manjem broju, ali trend će se povećavati, nadiru na najdulju vanjsku granicu Europske unije, to je ona između Hrvatske i BiH i na kopnu, a i u naše teritorijalno more, a o čemu se u javnosti šuti? Da, u zadnje vrijeme, zbog sukoba u svijetu, među ostalim i zbog ratova koje generira NATO, imamo velik broj izbjeglica. Vaš plan? Sjetimo se samo što je bilo u Libiji, gdje je nakon uništenja libijskog gospodarstva mnogi, dakle, izbjeglice prelaze preko Sredozemlja u Italiju i vrše postepeno pritisak i na naše granice. Sve, dakle, imigrante koji žele ući u Republiku Hrvatsku treba prema hrvatskim zakonima, dakle, trebaju proći postupak provjere, te nakon toga, ako oni žele živjeti u Hrvatskoj, može im se dati to pravo. Je li hrvatsko društvo ksenofobno i spremno za prihvat azilanata, ilegalnih migranata? Pa ne mislim da je hrvatsko društvo ksenofobno. Mi osim, dakle, hrvatskog naroda imamo i nacionalne manjine. Ono što je potrebno, dakle, napraviti je ne dozvoliti prevelik broj imigranata u Republiku Hrvatsku, jer mi to ne bismo mogli podnijeti, a i došlo bi do određenih, dakle, mogućih kulturnih sukoba, što ne želimo. Gospodine Josipoviću, pred arbitražnim sudom u Hagu, postupku rješavanja spora o razgraničenju između Hrvatske i Slovenije i na kopnu i na moru očekuje se obvezujuća presuda sredinom sljedeće godine. Što ako bude nepovoljna po Hrvatsku? Mi je moramo poštivati, ali ću ja podsjetiti. Ja sam u Saboru kao zastupnik imao rezervu tada, ne na arbitražu. Arbitraža je jedan civilizirani, pravno utemeljeni način rješavanja problema, ali sam imao problema sa samim ugovorom i terminom junction, koji se može različito tumačiti i može dovesti do toga da, nadam se da neće biti, ali trebalo je možda spriječiti, bolje pregovarati, da s interpretacijom tog pojma bude odluka takva kakvu mi ne bismo htjeli. Engleski prijevod u Hrvatskoj i Sloveniji očito je tad bio drugačiji. Gospođo Grabar-Kitarović, bili ste veleposlanica u SAD-u. Možete li obećati možda u godinu dana nakon vašeg dolaska na Pantovčak ukidanje viza za građane Hrvatske za SAD? Za ukidanje viza za građane za SAD, hrvatske građane treba ispuniti jednu tehničku pretpostavku koja, nažalost, nije u domeni vlade, a to je stupanj odbijanja viza koji mora biti ispod 3%. I zbog toga još vize nisu ukinute. Inače su postavljene sve ostale pretpostavke za ukidanje viza. Kad taj stupanj odbijanja viza za hrvatske građane padne ispod 3%, onda će se ukinuti vize. Međutim, ono što mogu reći da sam u vrijeme svog veleposlanstva
poslaničkog mandata ishodila da se vize dobijaju lakše i da se sa 5 produže na 10 godina. Gospodine Kujundžiću, treba li se Hrvatska bojati ulaska kineskog ili indijskog kapitala u zemlju i zašto mi politički i gospodarski ne stvaramo tješnje veze sa te dvije ekonomije? Ne treba se Hrvatska bojati ničijega kapitala. Kapital nema granice i kapital nema srce. Dakle, Hrvatska treba postaviti svoje mehanizme, a postavit će i kroz predsjednika, kroz gospodarsku diplomaciju i kroz vladu, gdje će biti čuvani interesi i Hrvatska ne smije biti ničija kolonija i kapital koji pod povoljnim uvjetima dođe u Hrvatsku, koji će manje štetiti hrvatskom gospodarstvu, je dobro došao. Zahvaljujem. Hvala vam najljepše. Poštovani predsjednički kandidati, vrijeme je opet za vaša omiljena kratka pitanja. Ovaj put vjerujem da će vam biti lakše. Nudimo vam 4 moguća odgovora. Vi ćete izabrati jedan. Dakle, gospođo Grabar-Kitarović, koju ćete državu prvu posjetiti kad postanete predsjednica? Srbiju, Izrael, Njemačku ili ne želimo odgovoriti? Njemačku. Hvala najljepše. Gospodine Josipoviću, Srbija, Izrael, Njemačka ili ne želimo odgovoriti? Ne, zapravo u Brisela. S novim mandatom. Opet, da. Ništa ponuđenog. Da, Brisel. To nismo ponudili. Evo, ja vama nudim. A Srbija, Izrael, Njemačka? Ne. Možda Njemačka, ali Brisel mi je prioritet. Gospodine Kujundžiću, Srbija, Izrael, Njemačka ili ništa od ponuđenog? Bosna i Hercegovina. Dakle, ništa od ponuđenog. Gospodine Sinčiću, kad postanete Kina. Predsjednik? Kina, definitivno. Drago mi je da se možete tako dobro organizirati i da prihvaćate pravila igre, jer to se ne očekuje od predsjedničkih kandidata. Kojeg svjetskog državnika najviše cijenite? Gospođo Grabar-Kitarović, Putina, Merkel, Obamu ili ne želite odgovoriti? Dvojim između Merkel i Obame. Odlučite se. Merkel. Hvala. Gospodine Josipoviću, Putin, Merkel, Obama, ne želite? Ja bih isto Merkel izabrao, ako baš moram birati, ali izbor nije... Hvala najljepše. Hvala. Gospodine Kujundžiću, Obama. Hvala vam. Gospodine Sinčiću, Putin, Merkel, Obama ili ne želim odgovoriti? Od navedenih Putin, inače Mohandas Gandhi. Hvala vam najljepše. Tko je najuspješniji hrvatski premijer? Nikica Valentić, Jadranka Kosar, Zoran Milanović ili ne želim odgovoriti? Nikica Valentić. Hvala vam. Gospodine Josipoviću. Ivica Račan. Dakle, ništa od navedenog, ali Ivica ponudili ste odgovor. Gospodine Kujundžiću. Nikica Valentić. Hvala najljepša. Gospodine Sinčiću. Niti jedan od navedenih. Posljednje pitanje. U ovom kratkom nizu, što je najveći hrvatski problem? Birokracija, korupcija, nezaposlenost ili ne želite odgovoriti? Nezaposlenost. Hvala. Gospodine Josipoviću. Nezaposlenost. Hvala. Gospodine Kujundžiću, birokracija, korupcija, nezaposlenost? Korupcija je uzrok svih hrvatskih zala. Hvala najljepša. I gospodine Sinčiću, vi? Nezaposlenost uzrokovana korupcijom. Hvala vam najljepše. Čini mi se da smo na početku jednog lijepog prijateljstva. Ali nemojte se smješkati, opet imamo pitanja sada ili ne. To vas čekam, ali nešto kasnije. Prije toga vodimo vas na jedno lijepo mjesto. Kolega Husak je snimio prilog o mjestu na kojem će jedno od vas sigurno završiti. Pogledajmo priču o prošlosti Vile Zagorje. Predsjednik Republike Hrvatske bira se neposredno, tajnim glasanjem na mandat od 5 godina. Bira se apsolutnom većinom glasova onih koji su izišli na izbore, što mu daje izniman legitimitet. No unatoč toj činjenici, ovlasti su mu vrlo male, ali ne i nevažne. Ima pravo predložiti promjenu Ustava. Može predložiti vladi da održi sjednicu i razmotri određena pitanja, te može biti nazočan sjednici i sudjelovati u raspravi. Predsjednik i vlada surađuju u oblikovanju i provođenju vanjske politike. Predsjednik je vrhovni zapovjednik oružanih snaga. Predsjednik i vlada surađuju u usmjeravanju rada sigurnosnih službi. Uz ovlasti stiže još štošta. Predsjednikovo radno mjesto nalazi se na zagrebačkom Pantovčaku. Vila u idiličnoj park šumi površine 95 hektara sagrađena je početkom 60. na zahtjev izvršnog vijeća tadašnje Socijalističke republike. Do 1992. zgrada se zvala Vila Zagorje, a njezin jedini korisnik godinama je bio Josip Broz Tito. Priča je zanimljiva koju sam čuo u Beogradu, da je zapravo ideju za tu vilu, koja se tada zvala Zagorje, dao sam Ranković. Jer je imao ambicije, ako je imao ne znam, da jednog dana smijeni Tita i da ga tu u stvari zatoči. Mario Mikulić, koji je godinama radio u predsjedničkim protokolima, smatra da možda baš i zbog takvih priča Tito nije prečesto dolazio u svoju zagrebačku rezidenciju.
Josip Broz nije baš volio tu vilu, niti je često dolazio. Kao što znam da nije ni prečesto dolazio u Zagreb. Mm-hmm. To je Vrhuška, tadašnja, više za sebe možda napravila, jer kažu da su bančili tamo. Nakon smrti Josipa Broza Tita, vila je izgubila političko-protokolarnu ulogu. Pretvorena je u galerijski prostor. Zagrepčani još pamte kada je sredinom 80-ih ovdje upriličena velika izložba zbirke Ante Topića Mimare. Tu vrijednu izložbu do sada je razgledalo više od 130 tisuća posjetilaca. A budući da je zanimanje još uvijek veliko, izložba je produžena čak do 26. ožujka. No ratna zbivanja 90-ih na Pantovčak vraćaju politiku. Vila postaje ured predsjednika Tuđmana. Pa mislim da nije bio previše oduševljen, ali to je bila viša sila, gdje drugdje, jer kuda ići. To je jemu bilo jedno nužno zlo i uglavnom radni prostor, ništa drugo. No i to ima svoju cijenu. Porezne obveznike ured predsjednika godišnje stoji 43 milijuna kuna. Gotovo pola otpada na plaće 147 zaposlenika. Predsjednik na raspolaganju ima bazen, dva BMW-a, ali i brigu za oko 300 jelena u parku. Godišnje na reprezentaciju može potrošiti milijun kuna, a za svoj rad predsjednik prima oko 23 tisuće kuna mjesečno. Dragi gledatelji, cijenjeni kandidati, Hrvatska je svakodnevica bremenita. Propadanje tvrtki, nezaposlenost, besperspektivnost. Dakle, pred nama je zadnji tematski blok. Ekspertica za te teške teme je Elijana. Elijana, imaju li uopće predsjednički kandidati, odnosno predsjednici, alate, imali izravnog utjecaja na rješavanje tih problema? Ovo je zapravo zanimljiva tema u kojoj predsjednici jedino zapravo nemaju ovlasti. Međutim, ja bih rekla da imaju iznimno jak utjecaj. Ako ništa, onda medijski. Mediji su im na svakodnevnoj bazi dostupni. Dakle, mogu se zalagati i zagovarati neke ideje. Pokušat ćemo kroz ova pitanja vidjeti koje bi to ideje bile i imaju li ih. Izvolite. Dakle, prvo pitanje, gospođo Grabar-Kitarović. Treba li se Hrvatska u ovome trenutku još zadužiti i otkupiti dionice INA-e, vratiti ih dakle u hrvatski državni portfelj, ili primjerice to pustiti naprosto tržištu da odradi samo u tom trenutku koji bi vam kapital bio najprivlačniji, američki, ruski ili evropski? Kao prvo, dobro ste rekli, nemamo izravne ovlasti, ali imamo strahovitu moć utjecati na gospodarske procese. Mislim da je INA strateški bitna za Hrvatsku. Dakle, nije sad tu pitanje manipulacije dionicama. Mislim da je bitno zadržati je. Naravno, ja nemam trenutno sve informacije kada je riječ o arbitraži, jer nisam u poziciji da bih imala. Ali držim da INA treba pozicionirati i dalje na regionalnom i svjetskom tržištu, da se ona mora širiti i da mora napredovati. Kad je riječ o ulaganju kapitala, prije svega hrvatski, ja nisam skeptična ni prema kakvom kapitalu, sve dok je on transparentan, dok ne ide ispod žita i dok se ne daje nekome preferencijalno. Međutim, držim da bismo trebali ići u onaj naš vrijeme. Krug. Imamo i dvije replike, to mi je iznimno drago. Prvi se javio Ivan Sinčić. Da. INA i malverzacija oko INA događale su se vrijeme gospodina Sanadera. Čije ste vladi bili? Evo, ja pozivam sve institucije koje su dobile ovaj dopis da istraže tko je pravi vlasnik INA, kičme hrvatske ekonomije. Unutra je navedeno da se radi o gospodinu, dakle, Todoriću, gospodinu Lukoviću, gospodinu Valentiću, gospodinu Gregoriću. U ovom 10-minutnom bloku ćemo još to pojašnjavati. Sada je vrijeme za gospodina Kujundžića. Izvolite. Dakle, u INA su odrađene nezakonite radnje. Nezakonite radnje, radnje koje na nezakonit način sklopljeni ugovori su ništavni i to treba proglasiti ništavni, što je normalno prema međunarodnom pravu i pravu i Ustavu Republike Hrvatske. To je jedna stvar, a druga stvar, dakle, i treba osuditi i post mortem Račana, odnosno živućeg Linića i Ivu Sanadera za kriminal. I to je kraj replike za sada, gospodine Josipović, u vaših 20 sekundi. INA je zaista strateška firma. Znamo kako je izašla iz portfelja Hrvatske i ko je za to odgovoran. Sada je vrijeme da zaista ili kupnjom dionica, što će biti teško, treba naći izvore, ili novim dogovorom sa Mađarima nađemo način kako Hrvatska može imati INA zaista kao stratešku firmu. Kada je riječ o ništavosti, da, ja se nadam da će taj institut kaznenog prava, poništenje pravnog posla zaživjeti, ali to znači i vratiti novce Mađarima. Gospodine Josipoviću, slušajući raspravu zadnjih mjeseci, dojam je da će Hrvati postati šejici. Treba li bušiti i za naftu i za plin u Jadranu? Ako da, je li doista realno očekivati da Hrvatska izraste u malu Norvešku?
Raspisan je tender. Ja sam inače o energetskoj poziciji Hrvatske razgovarao sa potpredsjednikom Bidenom u Bijeloj kući, sa velikim naftnim kompanijama, sa predsjednikom Obamom u Varšavi. I na kraju, za bušenje? Polako doćemo do toga. Dakle, i sa gospođom Merkel. Kada je riječ o bušenju, ja osobno mislim i preferiram plin i naftu na kopnu i plin u Jadranu. Vidjet ćemo što će istraživanja pokazati, ali bez obzira li riječ o plinu ili nafti, moramo poštivati najviše ekološke standarde i to mora biti uvjet natječaja za svakoga. I bit ćemo dobri gospodari kao i Norvežani. Apsolutno bi trebali biti, ja se slažem s vama, da. Dobre želje. Ja sam stiskao za repliku. Evo, replika, gospodin Kujundžić prvi. Još jedna od izravnih šteta koje je ovoj državi počinio Ivo Josipović, dakle, otišao je u Ameriku zagovarati takozvano bušenje i nagovarati da u Jadranu ima nafte i plina, a onda se je vratio, što je jako razočaralo naše partnere Sjedinjenih Američkih Država. Bušiti da, po najvišim ekološkim standardima, jer će naši susjedi na kilometar dalje bušiti i eksploatirati. Gospođo Grabar-Kitarović. Ja bih isto tako podsjetila da je predsjednik Josipović prilikom posjeta Sjedinjenim Američkim Državama obećao bušenje, a onda kad se vratio u Hrvatsku naglo je promijenio mišljenje radi predizborne kampanje i potpore jedne od stranaka, konkretno ORAH-a. Nema replike. Ne možete sada replicirati, bit će u ovom slobodnom stilu, vjerujem, vremena i mjesta. Gospodine Kujundžić, stalno naglašavate da ste protiv monetizacije. Što je alternativa? Alternativa su vinjete. Alternativa je reprogramiranje dugova i nada sve. Alternativa je što prije početi graditi autocestu od Dubrovnika do Stona, odnosno spojiti, i time raste cijena, time raste i promet i time se rješava problem. Ni u kom slučaju ne rasprodavati, dosta nam je rasprodaje i dosta nam je siromašenja hrvatske djece, odnosno oduzimanje budućnosti. Mislite da se sa svim tim može dobiti 30 milijardi koliko je potrebno da se zatvori taj kredit? To što vas Dončić plaši i Milanović, to su priče za malu djecu, to je zapravo problem neznalica. Imate pravo na replike. To je problem neznalica s jedne strane, a s druge strane jedan eho koje ga izazivaju u narodu. Nitko se nije prijavio za repliku. Hvala vam. Gospodine, se gospodine, zakasnili ste. Ne rade dobro. Gospodine, Simčić, pitanje za vas. Je, malo je kasno bilo. Kako kao predsjednik mislite smanjiti rate kredita? I to tako, citiram vas, da ljudi za kredit neće plaćati 50% svoje plaće, nego će plaćati 5% svoje plaće. Kako to predsjednik Republike može napraviti? Predsjednik Republike to može na više načina, ako treba i povratkom polupredsjedničkog sustava. Dakle, ono o čemu ja govorim, o čemu drugi kandidati ne govore, je monetarna reforma. Ova zemlja je u dubokom dužničkom ropstvu, u dužničkoj krizi i ljudi su u kreditima do grla. Mi nemamo monetarni suverenitet i zbog toga ova zemlja propada već dugi niz godina. Što se konkretno tiče, dakle, potrebno je ukinuti valutnu klauzulu kako bi se rate švicaraca vratile na dan uzimanja kredita. Potrebno je vratiti sav taj otet novac građanima, što će biti jedna velika, dakle, infuzija za gospodarstvo. Isto tako možemo devalvacijom kune smanjiti rate kredita sa pola na 5%, dakle, prihoda građana. Hvala vam lijepa. Prva replika, gospodin Ivo Josipović, izvolite. Izrazito cijenim ovu osjetljivost gospodina Sinčića i mislim da on i njegovi rade nešto što je humano. Međutim, na ovaj način se problem neće riješiti. Ja ću podsjetiti da bi to značilo urušavanje imovine drugih građana u štednji, a neke praktične mjere sam i predložio. 20 mjera za olakšavanje dužničke krize, neke već daju rezultate. Gospodine Kujundžiću, vaša replika. Gospodin Sinčić brojne dobre stvari govori koje bi trebalo napraviti, ali naravno zbog mladosti i neiskustva malo obećaje previše. Dakle, ovdje postoji podijeliti rate kredita na državu i na zelenaške banke koje su porobile hrvatski narod, odnosno uzimatelje kredita. Hvala lijepa. Elijana, izvolite. Evo ga, sad krećemo ovih 10 minuta. Dakle, zaista očekujem vašu aktivnost na dovezivanje jednih na drugih. Očito je ipak gospodarstvo i socijalna politika nešto što svakako, naravno, sve zanima. Iako, ponavljam, nemate izravnih ovlasti, ali utjecaj svakako. Gospodine Sinčiću, idemo samo nešto najprije raščistiti. U emisiji ste rekli, rečete tko su pravi vlasnici INE. Možete li to reći u ovom trenutku? Može, ja sam to pokazao prije nekoliko trenutaka. Dakle, radi se o hrvatskim tajkunima, 5 tajkuna. Prema ovom dokumentu koji tražim da se, dakle, istraži, a poslan je svim institucijama, radi se o Anti Vlahoviću, o Franji Lukoviću, o bivšim premijerima Valentiću i Gregoriću, te o Ivici Todoriću. Odakle vam ti dokumenti? Dakle, svjesni ste što govorite i da je to utuživo, naravno, ja ukoliko bi se pokazalo netočno. Što govorim, ja samo želim da se istraži, pa neka istraga pokaže, dakle, koji je pravi vlasnik INE. Informacije su iz same INE.
Hoće li netko od vas se nadovezati na ovo, jer zaista ovo su informacije koje po prvi puta se čuju u hrvatskoj javnosti. Gospođo Kolinda. Pa ja bih htjela reći da je restrukturacija INA-e počela još u vrijeme vlade Ivice Račana i dakle da je ona nastavljena. Osobno nisam u tome sudjelovala jer je sve što je kasnije donešeno iz vlade sam izašla 2008. godine. Međutim, ovakve podatke ne posjedujem, niti sam čula o tome. Gospodin Josipović, najprije pa vi, gospodine Kuljačić, izvolite. Ja zaista za ove podatke čujem, čitao sam, ali oni u onim dokumentima koji su i meni dostupni nemaju pokrića. Dakle, ono što znamo i to vidimo iz dokumenata, službenih dokumenata, dionice su hrvatske vlade, druge strane je MOL i nešto malih dioničara. Dakle, pretpostavka bi bila dakle, da MOL čuva dionice za neke naše fizičke osobe. Ja moram reći da u to ozbiljno sumnjam. Gospodine Kujundžiću. Ovo su vrlo ozbiljni navodi koje je naveo gospodin Sinčić, koje svakako treba provjeriti. Dakle, ne treba mladome čovjeku prijetiti da je to utuživo. Dakle, treba provjeriti. Ne prijetimo, samo podsjećamo je li svjestan, dakle što govori, jesu li za toga, pokušavam provjeriti o kakvoj vrsti dokumenata riječ. Ali gospodin Sinčić svakako stoji iza toga. Evo, imam jedan primjerak iza vas. Hvala vam lijepa nakon emisije. Siromaštvo. Dakle, složit ćete se da je to nešto što kuca i što se zapravo puzajući kao rak rana pojavljuje u hrvatskom društvu. Statistike govore da svake godine smo zapravo sve više ljudi je ili već ušlo u siromaštvo ili je blizu toga praga. Gospođo Grabar-Kitarović, kako ćete to rješavati? Imate li nekakve dakle, konkretne ideje, a da nije to na razini strategija koje se dugo pišu i iščekuju? Primjerice, da li je to otvaranje novih kuhinja, njihov veći broj, javni radovi koji će angažirati nezaposlene sa burze ili naprosto dignuti najbogatijima, evo francuski je primjer zgodan, poreze na maksimalno pa na taj način utažiti glad države. Pa siromaštvo je stvarno strašan problem danas u Hrvatskoj, oko 1,6 milijuna ljudi živi na rubu siromaštva. Jako puno djece ide gladno u školu. Dakle, treba hitno poduzeti vrlo konkretne mjere. Po mojem mišljenju, ključna mjera je upravo oslobađanje gospodarstva, gospodarski rast i razvoj, stvaranje novih vrijednosti i otvaranje novih radnih mjesta. Znači, otvaranje, rasterećivanje poduzetništva. Isto tako i ono što moramo učiniti je restrukturiranje državnih tvrtki, a isto i porezna politika koja mora biti stimulativna. Ja nisam za nametanje novih poreza. Porezna politika mora biti stimulativna, ona ne smije biti represivna. Ja sam za povećanje proizvodnje i potrošnje koje će onda generirati i nove vrijednosti. Naravno, u svemu tome kao predsjednik, odnosno predsjednica, uvijek smo i ta moralna vertikala koja može svojim primjerom poslužiti, pozivati ljude da pomažu siromašnima, da pružimo ruku jedni drugima, a držim da je svakako jedan od ključeva isto tako otvaranje pučkih kuhinja i dostupnost socijalnih službi, socijalni poredak, život dostojan svakog čovjeka u Hrvatskoj. Gospodine Kujundžiću, što biste vi učinili? Ne Hrvatska imala predsjednika, Hrvatska ne bi imala toliko siromašnih. Dakle, ne vođenje nacionalne politike, deindustrializacija i pogodovanje liberalnome kapitalizmu, odnosno grupacijama što su činile strukture, dovele su do ovolikoga siromaštva. Mojim dolaskom žurno će siromaštvo biti presječeno jer će biti iz državnih fondova preusmjerena sredstva za minimum. Iz kojih fondova, oprostite? Iz fondova gdje 3 milijarde i 800 odlazi na koje kakve udruge građana od kojih brojne nemaju apsolutno nikakav razlog biti financirane iz države. To je jedno, drugo, postoje sredstva u EU protiv siromaštva i treće, najvažnije, mojim dolaskom počinje se u Hrvatskoj raditi, neće biti siromašnih ni blizu kao što je sada. Gospodine Josipoviću, dakle, ja bih mjere podijelio na dvije grupe. Jedne su one palijativne, ako tako smijem reći, naravi, jer siromaštvo je tu i tu ne smijemo naravno pustiti biti bešćutni. Dakle, država bi kroz selektivnost, jer novaca isto tako nema puno, morala pomoći usmjeriti onima koje je najpotrebnije. S druge strane, slažem se, razvoj gospodarstva je jedini ključ, ali ne bilo kakvo gospodarstvo. Rekao je gospodin Kujundžić, kapital nema srca, ali država mora imati srca. I društveno odgovorno poslovanje i odgovarajuća porezna politika su ključ da će gospodarstvo ići u pravom smjeru, a da razvoj gospodarstva neće koristiti samo nekima, nego cijelom društvu. Vidim da biste svi rado mijenjali poreze. Gospođo Grabar-Kitarović, rekli ste u jednom trenutku dakle, da država troši previše da biste krenuli od sebe. Znači li to da biste smanjivali svoj proračun koji stoji na raspolaganju uredu predsjednika? Za koliko? Znate li uopće koliko je sada? U ovom trenutku bih samo htjela reći da vlada jest bešćutna. Jer ako vam premijer kaže da su ljudi siromašni, odnosno da su gladni zato što ne znaju jesti, onda je to katastrofa. Što se tiče
promjena, krenula bih od sebe. Trenutni proračun je negdje oko 43 milijuna kuna. To bih definitivno smanjila. Smanjila bih broj zaposlenika, a jedna od mjera bila bi svakako činjenica da ona bojna od 300 ljudi koja osigurava ured predsjednika, odnosno predsjednica, nije apsolutno potrebna u situaciji u kojoj se danas nalazimo. Nismo u ratnim uvjetima. Smanjila bih broj tih rezidencija, preselila bih se u jeftiniji prostor. Primjerice, Visoka ulica koju Hrvatska i ovako i onako plaća, trenutno kao državnu rezidenciju, i mislim da bi se tu moglo donijeti puno ušteda. Biste li onda prodali vilu na Pantovčaku, jer ako ostaje u državnoj... Pantovčak bih prepustila građanima. Dakle, da se nađe svrha i namjena za taj kompleks gore, u svakom slučaju ne bi ga plaćao ured predsjednika. Evo kratko, gospodine Sinčiću, biste li smanjili ured? Ja bih smanjio ured. Iako to znači i otkaze? Da, ja bih svakako smanjio ured, pogotovo ured bivšeg predsjednika. U ovo vrijeme nije potrebno trošiti tolike resurse na ured predsjednika, a treba i povećati rezultate svakako. Gospodine Kunđiću. To sam htio naglasiti. Prvo, gdje ima novaca, to je tamo što se plaća Stipi Mesiću. To je uistinu sramota što se plaća. A drugo, trošak kojega radi na savjetnike Ivo Josipović, čovjeka, ljude koji rade izravno kontra države. I to je, znači, još stotine mjesta takvih postoji kojima će biti plaćena i struja i voda i djeci krafne i mlijeko. Gospodine Josipoviću... Evo, prvo izgleda da gospođa Grabar-Kitarović ne poznaje zapravo rad ureda. Broj zaposlenih je smanjen 13% protekle 2-3 godine. Proračun je od 50 i nešto smanjen na 43. Cijeli broj zaposlenih je povećan onog trenutka kada je vlada u jednom trenutku cirka 100 ljudi koji su opće protokolarni stavili u ured predsjednika, ne znam zašto. I još nešto, bojna je brojila oko 1500 ljudi u doba predsjednika Tuđmana nakon rata, da se razumijemo, i ne opslužuje samo predsjednika. Predsjednik je jedan dio, dakle cijele državne protokolarne obaveze opslužuju, i to časnim i teškim radom, ljudi iz bojne, počasno zaštite bojne. U redu, ako biste smanjivali, dakle, za koliko i kuda biste taj novac usmjerili? Gdje mislite da bi on, da ga u proračunu usmjerite, u gospodarstvu dao najbolji efekt? Smanjila bih svakako za polovicu, možda čak i 2/3. Nije točno da ne poznajem funkcioniranje ureda predsjednika. Jako dobro poznajem funkcioniranje državne uprave. Radim u državnoj upravi od 1992. godine. I u Ministarstvu vanjskih poslova radili smo jednako učinkovito kad nas je bilo 100-tinja, kao i sad kad ih ima nekoliko tisuća. Dakle, stvar je u tome koliko se ljudi zalažu i koliko ljudi rade. Novce bih preusmjerila. Najradije bih osnovala fond kojim bi se pomagalo ljudima, upravo ili gladnoj djeci, ili osobama s invaliditetom, ili bilo gdje gdje treba usmjeriti u proračun. Moraju i drugi doći na red. Ja moram reći da predsjednik ne može ovako proračunska sredstva stavljati sebi u fondove. Može pregovarati s ministrom financija. Gospodine Sinčiću. Ja samo želim reći da se protiv siromaštva prvenstveno, osim povratkom oteta, treba boriti i monetarnom reformom. Laže onaj koji tvrdi da je to nemoguće, da su to bajke, da će doći do propasti imovine. To je provedeno na Islandu, Argentini, u Ekvadoru. To je jedini zapravo način da se izvučemo iz ove krize. Prestanite slušati vaše savjetnike ekonomske, molim vas, i ono što piše u novinama. Molim vas da ih otpustite, jer godinama predviđaju nekakav rast, a mi iz godine u godinu sve više tonemo. Gospodine Kunčiću, samo za kraj. Nova privatizacija... Da, izvolite. Da pohvalim gospodina Sinčića. Uistinu se može. Hrvatska nije imala nacionalnu monetarnu politiku, nego imala politiku pogodovanja domaćim kapitalistima i stranom kapitalu. Dakle, ovdje prostora ima. S novim predsjednikom počet će se voditi nacionalna monetarna politika i funkcija Hrvatske narodne banke će biti posve drukčija nego je sada. Hvala vam lijepo što to naglašavate. Još samo kratko, evo jedno kratko pitanje i od mene za kraj. Privatizacija nova koja se sprema zbog lošeg stanja u ekonomiji, to nam je svima jasno. Tko bi bio bolji gospodar, privatnik ili država? Svakako onaj ko je savjestan i ko savjesno odgovara za ono što radi. Nekad su to privatnici, nekad je to država. Mogu se privatizirati neke tvrtke, druge se ne mogu. Primjerice, one koje su od strateške važnosti kao što je HEP i drugo, to ne bih privatizirala. Ali primjer dobre privatizacije jesu brodogradilišta. I ono što bih uvela je odgovornost za dobro upravljanje tim tvrtkama. Ono što je bitno kod toga kad upravlja država je da su u upravnim odborima i vijećima, oprostite, ovo je iznimno bitno, da su ljudi koji su sposobni i kompetentni, a ne oni koji su podobni, što je učinila sadašnja vlast. Privatizacija da ili ne? Onoga što je preostalo u državnom portfelju? Previše je toga privatizirano. Ja se zalažem za oba modela, već koji je, dakle, uspješan na kojem slučaju. Ključne stvari kao što su INA, kao što je HEP,
To se nikada ne smije privatizirati. Gospodine Kunđiću. Strateške stvari se ne smiju privatizirati, a javna poduzeća ne smije se voditi po modelu političke podobnosti, stranačkih uhljeba, što smo imali i imamo sada izrazito, što je isto jedno od velikih zala, što je uništilo od INA-e pa dalje brojna hrvatska javna poduzeća, a tek autoceste, šume, šta se tamo tek događa, i zato se oni boje te ilustracije o kojoj ja govorim. Gospodine Josipoviću, nova privatizacija, hoćete li podržati vladu u tome? Hrvatskoj je uvijek većina gospodarstva u javnom sektoru. Prema tome, država je loš gospodar, zato ove tvrtke i propadaju. Tu sam za privatizaciju, ali ne i strateške tvrtke. Energija i upravljanje prirodnim bogatstvima. Hvala vam puno svima. Hvala. Hvala Manjuša. Završili smo posljednji tematski blok. Budite podjednako aktivni i u zadnjem bloku kratkih pitanja ponovno odgovarate s da ili ne. Gospođo Grabar-Kitarović, jeste li za rad nedjeljom, da ili ne? Ne. Hvala, gospodine Josipoviću. Pretežito ne, osim za neke službe. Gospodine Kujundžiću, rad nedjeljom, da ili ne? Tamo gdje je neophodno, da. Gospodine Sinčiću, rad nedjeljom, da ili ne? Pretežito ne. Hvala najljepša. Drugo pitanje glasi. Jeste li za povećanje dobne granice za odlazak u mirovinu? Jesam. Hvala, gospodine Josipoviću. Vi? U načelu nisam za to, jer mislim da ne možemo dopustiti da ljudi nam umiru na poslu sa prevelikim godinama. Ovo neko dugo ne, pretpostavljam. Dugo ne. Da. Dugo ne. Hvala najljepše. Gospodine Kujundžiću? Kad podignemo zaposlenost, onda prema osobnome izboru da. Jako ste komplicirani. Gospodine Sinčiću, jeste li za podizanje dobne granice za odlazak u mirovinu da radimo do 67. da ili ne? Ne, hrvatski građani već je... Hvala najljepša. Previše plaćaju kriminal. Ne morate više pritiskati tipke. Poštovani predsjednički kandidati, dragi gledatelji, završilo je posljednje sučeljavanje na Hrvatskoj televiziji naših predsjedničkih kandidata. Dakle, u nedjelju ćemo saznati kome ćemo dati svoj glas i povjerenje. Hoće li to biti gospođa Kolinda Grabar-Kitarović, gospoda Ivo Josipović, Milan Kujundžić ili Ivan Sinčić. Dakle, u nedjelju ćemo možda već znati tko je novi predsjednik ili predsjednica Republike Hrvatske ili ćemo barem biti pametni pa znamo ko će ići u drugi izborni krug. No prije, poštovani kandidati, prije vaše završne riječi biračima, našim gledateljima, još jedno pitanje, naime, s obzirom da je jedno radno mjesto, a vas je četvoro, što će svatko od vas raditi ako ne osvoji mandat, gospodine Sinčiću? Ja radim u jednoj privatnoj projektantskoj firmi u realnom sektoru i vratit ću se na to mjesto. Dobro, zadovoljni ste sa plaćom? Da. Hvala najljepše. Gospodine Kujundžiću? Ja sam liječnik i profesor na fakultetu i dalje ću raditi ako ne prođe. Hvala najljepše. Gospodine Josipoviću, sport ili glazba ili politika? Kad mi prođe drugi mandat, ja ću se vratiti na sveučilište u Zagrebu, predavat ću kazneno procesno pravo. Za mjesec dana. Hvala najljepše na dobrim željama. Da, dobro. Gospođa Grabar-Kitarović, vi? Sasvim sam usredotočena na ovaj cilj dobijanja predsjedničkih izbora. O svemu drugome razmišljam nakon toga. Dobro, ali imate neki, kako bismo to lijepo rekli, hrvatski backup? Trenutno zapravo ništa konkretnoga, jer sve što visi u zraku nije ništa dugoročno, sve je kratkoročno i o svojem životu ću razmišljati kad postanem predsjednica Republike Hrvatske. Sad ste me malo zabrinuli. Mislim, ne zbog predsjedničke funkcije, nego zbog toga ukoliko ne osvojite mandat, što će s vama biti. O, pa ja sam se uvijek snašla u životu. Hvala vam najljepše i vrijeme je za završne poruke biračima, odnosno našim gledateljima. Svatko od vas, poštovani kandidati, ima 60 sekundi. Izvolite. Gospođa Grabar-Kitarović, i dalje ste nam prvi po abecedi. Dobro. Poštovani građani i građanke Republike Hrvatske, molim vas da 28. prosinca izađete na izbore za predsjednika, odnosno predsjednicu Republike Hrvatske, jer toga dana ne biramo samo kandidata ili kandidatkinju, biramo smjer u kojem će krenuti Republika Hrvatska. Ako ste zadovoljni posljednjih 5 godina, ako danas mislite da živite bolje nego prije 5 godina, onda podržite status quo. Ako želite promjene, ako želite bolji život, ako želite gospodarski rast i razvoj, socijalnu stabilnost, snažnu nacionalnu politiku i definiranu vanjsku politiku, radikalno poduzetničku Hrvatsku, ali isto tako socijalno osjetljivo Hrvatsku koja brine o svakom svojem čovjeku, onda poklonite povjerenje meni. Jamčim vam da imam viziju, imam hrabrost, imam stav, imam sve karakteristike da Hrvatsku povedem u bolju budućnost. Hvala vam. Hvala vam najljepše. Gospodine Josipoviću, izvolite. Poštovane građanke i građani, Hrvatska treba ozbiljne, temeljite promjene. Nudim promjene
u demokraciji, demokratskom ustroju, nudim promjene u ustroju države, decentralizaciji, regionalizaciji, nudim veću odgovornost politike i političara i nudim novo gospodarstvo 21. stoljeća. Sasvim sigurno, uspoređujući programe, vidjet ćete da predviđam najviše promjena u odnosu na protukandidate. Želim da Hrvatska krene jednim novim putem, novim koji će značiti preporod Hrvatske. Hrvatska je zemlja sa velikim mogućnostima, sa ozbiljnim kapacitetima koje nismo do sada iskoristili. Upravo zato kažu neki da će biti snijeg i da ne treba izaći na izbore. Da, izađite na izbore unatoč mogućem snijegu i kiši jer birate svoju budućnost, birate pravi put, birate svoju budućnost i zato 28. izađite na izbore i zaokružite broj 2 kandidata Ivo Josipovića. Hvala najljepše. Vaših 60 sekundi, gospodine Kujundžiću. Hrvatice i Hrvati, državljani Republike Hrvatske, sve je u vašim rukama. Vi ćete odlučiti. Hoćete li ostati zarobljenici struktura i neslobodnih ljudi koje su vodili i vode Hrvatsku ili ćete se odlučiti za predsjednika koji je slobodan čovjek, koji će od prvoga dana, ne čekajući niti trena, jer mi više nemamo vremena, početi voditi nacionalnu politiku, početi voditi politiku u kojoj će se dogoditi istinska pomirba, zajedništvo, u kojoj ste svi dobro došli, iseljena i domovinska Hrvatska, gdje će krenuti projekti, gdje će se stvoriti radna mjesta, gdje će biti socijalna sigurnost za umirovljenike, za ribare, za seljake, za poljoprivrednike. I siguran sam da zajedno s vama, hrvatski moj narode, od Hrvatske ćemo napraviti zemlju rada, reda, mira, radosti i sreće. Dakle, glasujte za mene i sa mnom počinje nova Hrvatska. Hvala vam najljepše. Gospodine Sinčiću, i vaša poruka biračima, izvolite. Hvala. Dragi narode, bez obzira na ovu demagogiju oko mene, ja sam vam došao reći da vi niste sami krivi za stanje u kojem se nalazite. Niste krivi što ne možete vraćati kredite, što ne možete platiti režije, što vam propadaju OPG-i, obrti, poduzeća. Za to su odgovorni političari, među ostalim i ovi ljudi oko mene, koji su imali 25 godina prilike da nešto naprave, ali oni nisu ništa napravili. Oni su po nalogu pravih vladara ove zemlje, to su bankari i tajkuni, neke sam od njih već naveo ovdje, provodili politiku uništenja i pljačke ove zemlje. Ja sam, kao skroman čovjek, mladić, u svoje 3 godine političkog rada uselio 18 obitelji, spriječio sam preko 100 deložacija. Pozivam vas da svi zađete na izbore, da se napokon riješimo HDZ-a i SDP-a. Također, očekujem sutra kršenje izborne šutnje, jer će moguće da će doći dakle do nekih dezinformacija kako bi se mene i moje ljudi diskreditiralo. Nemojte vjerovati gospodinu Hanžekoviću. Hvala vam najljepše, hvala vam poštovani predsjednički kandidati. Poštovani gledatelji, pozivamo vas da budete s nama na prvom programu Hrvatske televizije u nedjelju već prije 19 sati kada ćemo imati rezultate prve izlazne ankete, a na prvom nakon dnevnika je posebna emisija Izborna noć. Ali to nije sve kako se kaže na kraju. Dopustite mi samo da našim cijenjenim gostima, predsjedničkim kandidatima, darujem, kako se to nekad govorilo, darak za rastanak. Naime, znam da su pred vama sati iščekivanja i neizvjesnosti. Ovo su vam, evo ga samo da pokažemo, antistres kockice Hrvatske televizije. Slobodno ih stisnite. Hvala lijepo. Evo ga i hvala vam. Odgovarajuća torbica. Izvolite, gospodine. Ili su kockicama sa da i ne? Ne, nemate da, imate nešto, 6 stranica, pa ćete se odlučiti za jedan od predloženih odgovora. Ja nemam stresa, meni ne treba. Ja sam vam baš mislila dati 2, ali dobro. Izvolite, hvala najljepše zbog želučanih tegoba. Poštovan, daj, molim te. Zašto mi ove kockice nismo dobili? Zato što na Hrvatskoj televiziji živi se bez stresa. Poštovani gledatelji, želimo vam ugodan nastavak programa. Doviđenja.